Kako ja da najavim moju gošću u ovoj epizodi podcasta Soundtrack Vremena? Kad bih je najavio po imenu i prezimenu nadimku pa neki bi možda rekli ko je to, neki bi rekli, a znam, to je ona što je pjevala u Mirzinom jatu, ali to je daleko od onoga što ona zapravo jeste. To je samo jedan mali dio tog, jedan mali kamenčić u tom mozaiku. E, pazite, moja gošća pjevala je sa bijelim dugmetom sa Zdravkom Čolićem, sa Indeksima, sa Kemalom Montenom, sa Vajtom, sa Halidom Bešlićem, samo da pomenem one najveće. Ali možda je najbolji uvod dao svoje vremeno na jednoj emisiji makedonske televizije Velibor Đarovski, koji je rekao za nju, kaže, uh, svako ko je htio da bude zvijezda, nije mogao biti zvijezda ako mu prateće vokali nije pjevala Zuzi. Zumreta, Miđić, Zuzi, Zuzi, Zu, Zu, hvala ti što se odazvala mom pozivu. Hvala Amira tebi što si ti mene znao. Ja hoću da pozdravim tvoje gledalce jer znam da su masovni. Nekoliko puta sam čula da, ovaj, da mi neko kaže kako Amir ima dobar podcast evo, u Sarajevu. E hvala ti na tome, a da li tebi to nekad malo zasmeta kad ti kažu, kad te svi ono poistovijete samo sa tim mirzinim jatom u kome si ti zapravo bila možda te godinu dana? Da. Pa ne znam da baš svi ono, zavisi gdje sam. Mm. Ovdje u Sarajevu najviše je ja to, da ovih zadnjih godina i moj sam, moj, mm. moj moje pjesme su isto došle mm. do izražaja, ali u Beogradu su mi isto jako puno pamte da sam pjevala s Dadom Topćem Floyd, mm. Floyd, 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 Floyd. No, no, no. Jer A... njima je nacionalna klasa, klasa nešto film... da. Kultni. Kultni film, a ja sam tu pjevala jel, sa Radom Topićem, imala sam još jednu pjesmu svoju i interesantno je da sam pjevala i Oliveru Dragojeviću, on ima jednu divnu pjesmu. Zašto sve što Zašto je lepo ima kraj. Sve što je lepo ima kraj. Krasna pjesma. Također iz tog filma. Iz tog filma i je bila je jedna taraba, mm -hmm. ona da se, to ja zovem taraba što ide, jel, mm -hmm. samo vokal koji se koji sam ja pjevala i to mi je sve sve jako drago i moram reći iako smo ovo sad se, sad se vraćam na kraj prije par mjeseci odnosno ljetos sam pjevala u budu e, oni su napravili kao pardon veče jugo, pjes ovaj, muzike iz jugoslovenskih filmova i pozvali su mene da pjevam, ja sam pjevala Ederlezi, jer sam ja i pjevala kod gorena isto, jel? U Ederlezi i pjevala sam Žute dunje, mislim, to jer ono, da pije to iz Bosne. I onda je bio Dado Topić, onda sam pjevala s njim floida I to mi je bilo sa jednim ogromnim orkestrom od ovog maestra Vrtočeka, a to je orkestar koji radi sa Zdravkom Čolićem, onaj, simfonijski. Tako da je to bilo prekrasno. A bit će još priče o zdravku Čoliću, o tome kako si mu u krilu spavala, to ćemo sigurno <laughs> pomenuti. I na ramenu. I na ramenu jeste. <laughs> ali da se vratimo, sad si mi dala šlagor sa ovom pričom u Beogradu. Da. Evo, malo prije sam čuo nešto što nisam znao, a to da su ti u Beogradu ponudili da se slikaš za Playboy, tamošnje izdanje, ali da se prvobitno bila pristala pa odustala. <laughs> to je tačno, to je tačno. Znači, kad sam negdje tu, kad sam se vratila iz Nizozemske, ja sam živjela u Nizozemskoj do 2000, i hoću sve na hrvatski da kažem 2000, <laughs> izvinjavam se, eto. Znači, 2006. sam se vratila u Sarajevo, i onda sam počela pjevati sa Alan Bebek Tifa 2007. I počela su slikanja, onda sam počela malo svoje pjesme i tako to i razna slikanja sa Dejanom Miličevićem, znate već kako to izgleda. I sad su oni onda predložili, mi, pitali me da li bi ja tijela da se slikam gola za Playboy, odnosno za Playboy ne mora biti gola, može biti, I sad ja sam uduševljeno rekla, jer ja strašno volim da slikam. Ja, ja ne mogu vam reći koliko ja volim da se slikam. Mislim, pored pjevanja, ja volim da se slikam i volim ples. To je obožavan ples i slikanje. I ja sam odmah rekla, hoću. I sad kad sam malo ono sjela, razmislila, onda sam na rekla, ma znate šta, ne bi ja ipak, ono. I sad ovaj, kaže on, pa zašto, zašto ne biste vam ste rekli da hoćete? Pa rekao, ja bih htjela malo da ostarim, pa da onda se slikam. Čovjek kaže, pa kako da ostarite, pa da se slika svi za playboy kad su mladi. Onda ja sam njemu rekla, da, lako se slikati kad si mlad, treba se stisnuti i slikati kad si star. <laughs> to je bilo. Zatim. Vrlo zanimljivo uviđenje. Ali da malo vratimo priču na početak. Znači, mogla bi se sad slikati, već sam ostala. možda je još malo sad. Ali da vratimo priču na početak. Uh, Zumreta Miđeć je rođena na onoj krajnjoj zapadnoj tački Bosne i Hercegovine. Velika kladuša, svi prave grešku pa kaže iz Bihaća, nije iz Bihača, iz Velike Kladuše. Iako su Miđići iz Bihača, ja? Da. E, moj tata je rođen u Bihaću i mi imamo tamo jednu ulicu koja se zove Miđića Mahala, koju su u biti početak napravili tatini stričevi. Oni su tri kuće napravili i mm. onda su svi Miđići se tu uredali i tako se ulica zove Miđića Mahala. A on se, moj tata se oženio u veliku kladušu, odakle je mama mama je Rizvić, oni su bili zemljoposjednici, a moj tata, tate otac je imao veliku, veliki restoran i kafanu u Bihaću, međutim nesretno je bila, kad je bilo bombardovanje Bihaća poslije rata, onda je ovaj pogino njegov tata i srušena i kuća i to je u drugom svjetskom ratu u drugom radu. svjetskom ratu, da da da, Tako da ali je, pa je on onda išao da radi pa je otišao u kladušu da radi jer je već imamo kad je to bilo jedno 15 godina, 16. I tako, tako smo mi u Velikoj kladuši, jedini miđići smo mi u Velikoj kladuši. I tu sam odrasla. E, tokom odrastanja, ja mislim da si bila izložena raznim muzičkim utjecajima, što se kasnije odrazilo jeli, i na karijeru, pa se uh, pjevalo sve od opere do folka. pa <laughs> to je tačno. I, ovaj, ja sam Prvo što sam čula je naravno bio sevdah zato što je moja mama, u to doba je sevdah bio mnogo i mnogo zastupljen na radiju, mama je pjevala sevdah i sestra je pjevala isto. Onda, a onda sam ja malo kad sam je, na, o, o, imala malo godina, onda sam ja slušala uglavnom tata je volio zabavnu muziku mm. više, tako da, da je san Remo bio zastupljen ko, kod mene već kao dijete, Naravno, naravno je Eurovizija, ne znam, svi festivali, to sam ja sve pratila i bilo je interesantno, moja prva ploča koju sam ja kukla u Zagrebu, jer sam ja išla na liječenje u Zagreb mm. sa mamom, je bila, ovaj, eh, sad sam zavrla kako mi se zove, taj ovaj. <laughs> Ta jedan kalipso u stvari. Je to mm. bio od svih tih ploča koje su bile LP ja sam odabrala kalipso ne znam zašto, imam samo šest, šest, godina kad sam to... Možda zbog omota. Može biti zbog omota, jer su bili sve oni miševi nacrtani mm. i ono tako nešto, da, baš je bilo zgodno. I sve sam znala na pamet, to mi je bila prva, jer tad još uvijek nije bilo tako ploča da se kupi, jel? Dok mi su počele izlasti. A prva muzička zvijezda koju si upoznala, a još nije bio zvijezda muzička, imao je 12 godina, bio je uh, Zele Lipovač. <laughs> Jeste, to je tačno. Mi smo, ja imam dva stare, imam starijeg bra, sestru i brata, i mlađeg brata, tako da je moj stariji brat dosta bio, jel, i sestra, o, mislim, dok su stariji, oni su više to sve slušali i gledali, a on je svirao gitaru, i mlađi je isto brat svirao gitaru, i onda je on jednom došao i rekao, zna, jao, ima u, u Bihaću dječak jedan koji jako mislim, moj brat je stariji od, od, zeleta, a ja sam mlađa. I ima jedan dječak koji strašno svira gitaru, ajde idemo, kad idemo kod majke, to je nena majka, mm -hmm. jel? I svi su u Bihaču, stalno smo išli u Bihač, naravno, tetke i ostalo, onda smo išli to da slušamo zeleta, ja sam bi ma, malo bila, ali se sjećam toga. Ono, malta gitara je bila već od njega i on je prekrasno svirao kao dijete već. Zaista ono, nevjerovatno, nevjerovatan je talent Sead Lipovača. A kasnije ćeš raditi sa njim kao autorom, Ka... ali do toga ćemo doći. <laughs> A kasnije ćemo mi još da se vidimo. <laughs> ali zanimljivo da te taj isti brat odveo u Zagreb na takmičenje, neko na audiciju na televiziji i sad je bilo, ako sam dobro ja to pohvatao negdje iz nekih uh, izvora, bilo, bilo je takmičenje u tri kategorije. Starogradska, pop muzika, zabavna i uh, folk muzika. I ti se prijaviš u sve tri kategorije i pobjediš i onda ti kažu aj e, pa ne može u sve tri. <laughs> e, to je, tačno. to je tačno. Prvi put je na našoj televiziji bilo organizovanje takmičenje pjevača amatera. To je organizovao Saša Zelepugin, taj slavni. On je isto Sarajlija, on rođen u Sarajevu. A i njemu je to bio neki debi na televiziji? Njemu je bio debi. On je počeo sa tim. On će kasnije biti urednik, ne znam, postati stvarno ve veliki mag hrvatske televizije. I sad je o, I moj brat je već studirao, ja sam bila u gimnaziji, a on je studirao elektrotehniku u Zagrebu i o, on je došao, on je nazvao i rekao spremaj se, ima velika audicija, ja te prijavljujem, ideš da pjevaš. Jer, jer smo mi inače imali i bend u, u, u Kladuši imali smo i mi kao moja dva brata i ja band, a isto je bio jedan, jedan band koji se zvao Tamaris, s kojim sam ja pjevala. Mislim, ja sam pjevala čitavo vrijeme i u osnovnoj školi. Ja sam ona što je zavodila kozaračko kolo. Stvarno, ja sam pjevala kozaračko kolo i ono smo plesali ono, yeah. koliko je joj, koliko je na kozar lista. Onda svi pjevaju ponavljaju, zna već kako to hoda. To sam ja pjevala. Ja sam grla taj inače, mislim, ovo je sad sam ja utih od kod tebe. I ovoga, pa sam onda, ne znam, pjevala sam recimo Eminu na tim priredbama nekim, kao, kao dijete sam pjevala Eminu, a kapela, nevjerojatno. I imala sam te bendove, uvijek smo nešto, imala sam prije toga Sena od, od Bosne, s njim sam imala bend. On je, njegova mama je iz skladuše, ali se je udala, čekaj, oni je iz Viteza, je tako bilo? Iz Viteza. I ona se udala u Vitez i onda je ona svako ljeto dolazio u kladušu. I sad kad je bio malo veći, već on svirao gitaru i onda smo mi to preko ljeta imali bend kad on dođe i plesnjak je bio, plesali smo. Mm -hmm. I sad ja sam zapamtila, on je već imao pjesme svoje tada, kad ja nisam ni mislila da možeš mislim, pisati su, ne znam, nije mi bilo padalo na pamet da mogu pisati pjesmu. I sad je on imao pjesmu koja se zvala Skok sa solitera. I kad sam ga nedavno srela u Zagrebu i kad sam rekla za to, kažem, pa kako ti se to sjećaš? Kako se neću sjetiti, to je bio zražna pjesma. To je takav punk u to doba. Jer ja sam ono... zamišljam kako bi izgledao video spot. <laughs> Skok se solitera, to bi bilo divno Ono kao, skočiću, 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 da, ono se skoči. <laughs> tako je to bio, mislim, bilo super. Ne, stvarno, nevjerovatno je on je bio taj talenat I tako je to onda Pošto sam ja već imala to pjevačko iskustvo, a pjevala sam ja i narodne i zabavne, mislim ja, mm. sam, ja sam sve pjevala i, ovaj, i na, imali smo priredbe, prve cipele sam zaradila, sebi kupila jer sam išla na okolo, smo išli na priredbe, ovaj, imali smo priredbe i onda sam dobila pare i kupila sebi cipele naranđaste i se. I kad sam ne znam neki možda treći tako negdje razred gimnazije bila, onda je sam išla u Zagreb na audiciju, to je bilo u, Šib, u Šubićevoj tamo je bila audicija gdje je bila televizija Zagreb. I ovoga i ja sam položila, sam ja pjevala sam uh, i prvo sam pjevala narodnu kod Šerbe, jer je bio orkestar Šerbin, je bio. Onda je bio od ovog potočnjaka je bio taj tamburaški orkestar. I uh, Miljenko Prohaska je bio za klavírom, pa jsem já, ja, já ja jsem pěvala Love Story, kde ona ale je to krásno. Let do I begin to tell the story of how great a love can be the sweet love story Já ja, ja, ja to Učila, iako nisam znala engleski jer sam učila njemački i ruski, ali sam ja u, u, učila engleski posebno i italijanski. Ja, ću već, ja već učim jezike da bi mogla pjevati te jezike, znači italijanski ja to već imam knjige učim ja sam vrlo ozbiljna, studiozna mm -hmm. i, u, i u muzici i tako je to bilo da sam ja stvarno položila te sve tri audicije i došla sam da, na snimanje Onda i tri ove coverte gdje su pi, pisalo kad je koje snimanje nije bilo isti mm -hmm. dan sve taj prvo je bilo ba, uh, uh, Sevdah sa šerbom i sad sam ja sebi napravila crnu haljinu, mama mi je pomogla da napravim crnu haljinicu mini jako i sa izvezenim cvjetićima ovako sam postavila. U to vrijeme ima 16 godina. <laughs> tu negdje, da. <laughs> I ovoga, ali ja sam već izgledala, mislim, dosta onako odraslo, jel, zgodno. Nisam, mislim, malo djetinjastvo ali jel, već je to neko tjelešće se formiralo. I ovoga, i sad se sjećam kad sam došla u tamo. Saša je objasnio mom bratu, ono, ja sam stojala sa strane, da ne može to sve, nego eto, pošto sam ja zumreta iz Bosne, bolje da pije, da snimim, jer ja sam i došla, da snimim sevda, a ovo propozicije kao ne dozvoljavaju da se sve pjeva. Ma to nije bilo istina, to mi no. mislili u sekundi, mislim, ono, da me se kotarišu. <laughs> I sad sam ja ušla u taj studio, i sad ide jedan mali čovjek prema meni i, kako i, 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 i kako govori, ajme, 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 drži se za glavu, mene gleda ono. I sad, ono, ja njega vidim, ono, gledam, Anton Marti, to je Anton Marti režiro, I sad, jer ga znam s televizije, on je bio veliki, ono, mega, on I sad on, a i oni on je stoje na podium. I sad on kaže ono, okršće se onim kamermanima, a ja ne znam zašto je on bio u studiju, jer obično su režiseri bili uvijek hmm. poslije gore, možda u tom, u tom nekom jer to ne znam ja što je on radio dolo. došao do nešto riješi je, je, vjerovatno ne znam i sad on sad njima kaže cikati do tu cikati jer ne može mm, mini yeah. kao imam yeah. ja narodna muzika a ja imam samo mini mini haljenici i kao no cikati jer on loše govori o a uvijek je navlačio na taj svoj italijanski yes, yes, cikati do tu cikati do tu i tako je to i bilo on su mene stavili znači prepolili su šerbin orkestar što ovako i ja sam bila u sredini. Da bi, da bi izbjegli taj, ako slikaju njih malo pa malo tamo, nema nikad ni zajedno, mm. Nego ta, ne znam, tako je on to mm -hmm. snimio i samo do tu ili ovako malo, znači ili, ili samo ovaj profil ili ovako, to su oni slikali. Eto, tako se završio moj, nagrada je bila da pjevaš na televiziji. A pazi, pominješ šerbu. Da si, I to je veliko za bilo kojeg pjevača koji se usudi pjeva sevdah da ga prati šerbu i njegov orkestar. Međutim, ja sam negdje iskopao podatak da ti je svoje vremeno za pjevanje sevdaha i himzo polovina bio mentor. To je tačno. To je tačno, evo ja se baš naježla i na to i na tvoj komentar o šerbi, mada je meni je šerba pitao gdje, ovaj, ono, koju idem razred, svi su oni mene to pitali i ja sam rekla to da sam kraj, još malo, pa, a gdje ću na studiji, ja sam njemu rekla pa ja bi u Sarajevu, <laughs> ali <laughs> nama je Zagreb jako blizao ili je ono, pa onda sam rekla možda i Zagreb, on je rekao ako dođeš u Sarajevu, javi se, ali ja sam tu još ono, još sam ja tu dijete. A Himzo je već u ovim mojim već godinama, kad sam ja već prošla i Mirzino, ja to i sve. Ja sam čak bila njemu gost kad je on slavio, ja ne znam je slavio 30 godina ili 20, možda 25, jer nije mogao 30, vjerovatno, u, u Domu mladih. On je slavio ti 25 i njemu je bio gost Cune Gojković, ova, nije Vasilija Radovićić, nego kse, Ksenija Cicvarić. kako se, kako ti znaš to? Ksenija Cicvarić i Zumreta Miđić. Zamisli to. I Mislim, ja sam bila ta mlada snaga. Mm. Njemu, se to, njemu sam se ja jako dopadala. Njegova supruga je radila sa mnom jer sam ja radila u vladi, ovaj, na marin dvoru, odnosno ono izvršno vijeće. Mm. I njegova supruga je radila sa mnom. I onda smo mi često pjevali mm. tako to, osim toga ja sam pjevala, mislim, to svi znali, jel, to, mm. već sam ja prošla, ja to i to. I onda je, o, smo mi nju molili da ona dovezde himzu jednom na naš, za, za 8. mart, ono, napravimo feštu i to. I on je pristao i on je došao. Međutim, on je bio taj lik koji nije dao da se, kad on pjeva, niko nije, mal, mal ne, ne smiješ da se pomiriš, ništa da šušne. Kamo da sad nešto piješ, jedeš? On bi odma ustoji otišao. Znači, svi su morali da da ga slušaju. Koncert je koncert. Kon, e, koncert, on je to. Ali to je i on. I na koncertu nije dao da, da se nešto ono između plješće ili nešto, nego treba da se, da se sluša šta on pjeva. To je tako. I, o, ga, I tako je on otpjevao nekoliko pjesama i on, ovaj, njema je Fikreta rekla za mene, jel? nismo sjedli zajedno, ja sam sa strane sjedla i onda Fikreta kaže, to je supruga, kaže ona, ajde Zuzi, traži himzo sada da pjevaš. I ja onda ustanem i šta sam, mislim, sam pjevala grana odbora. Aj tu volim, aj ošto malo da to pjevam. <laughs> grana odbora. bala kraj mora grana od bora bala kraj mora hey marice hey, mlada krš marice daj mi vina daj hey marice mlada krš marice daj mi vina daj to je bilo to. Ma super. Jel, stvarno? Ma super. Pa da, I onda je on, pošto je i njemu bilo super, onda je on meni rekao, ja sam naravno sjela sa njim i pričali smo, on je sve šta ko je kako, i on je meni rekao, moraš snimiti, jer ja nisam snimala do tad ništa sevda, moraš snimiti sevda. I ja kažem, a kako ću, pa nisam ja, ono, ja sam ipak pop sam ja, u principu sam ja pop nisam ni rok, nego ja sam pop -pjevačica. Mada ja sebe karakterišem kao pjevačica opće praksi. <laughs> ono može sve. <laughs> Ali sam ja pop u mm. I, I, onda je on mene pozvao svojoj kući i onda je on navježbao me Moji beharu, koli mi tebe re. Tačno njegovo, jel da? Oni je mene to sve navježbao. Upravo to slušam. Jel da? Ali tačno himzo. I onda me je preporučio na, za or, ovaj, tamburaški orkestar je sa mnom mm. to odsvirao i tako sam počela snimati da za arhiju. E, ali prije toga desio se, Šerbo te pitao gdje ćeš ti kažeš Sarajevo možda Zagreb i uprkos protivljenju tvojih kod kuće ti ipak se odlučiš za Sarajevo, za Zagreb si mogla stići za sat, sat i po, do Sarajeva si putovala 7-8 sati. U, možda je danas i duže... putovalo se čit, pola znači ujutro od 11 pa dođeš u Bihać tamo negdje za 4 5 sati jer tad nije bilo asfalta i onda se čeka vlak koji ide navečer za Sarajevo ali ipak zašto se baš odlučila za Sarajevo što je presudilo iako su se tvoji protivili? Ma, tata se protivio strašno. Ja sam inače imala sa tatom jer sam ja htjela da, stu, da kad sam zašla osnovno da idem u Bihać u muzičku školu gdje je išao iz LL. Mm. Međutim, on meni to nije dao. On je rekao i pak jer ja sam malo ranije išla u školu nego mm. š, pošto su sve moje okolo ove prijateljice išle u školu, malo, malo su starije od mene, onda sam ja sa njima pošla, išla mm. i ja. I to je tako mm. bilo i on je rekao ne može ne možeš ići mislim u bihaću bez obzira što su rođaci i sve ipak si odvojena ono ipak sam dijete ja? i nije mi to dao meni je ostala ta velika želja na, na, na učenje muzike u stvari međutim i tad kad je bilo to za, za, za sarajevo ja sam se odlučila za sarajevo jer tamo su bili indeksi ja sam već luda za indeksima jako i pojavilo ne zna, se... Ne će znajući da ćeš pjevati s njima. <laughs> A ja nemam pojma i pojavilo se bijelo dugme, naravno. <laughs> I indeksu, ja sam to, sve to su ploče i Kemal Monteno, ja sam znala sve, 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 to sam sve redovno kupovala singlice i, i sve. A moram reći da sam, da sam na naslovno, na jednoj singlici ima sada u Štrostmerovoj, ima jedna singlica, E, pozove na kafu Draga, a, mislim, gdje smo goca i ja na njoj. A to ćemo pričati o tom nastupu na Beogradskom proleću 78. A da, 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 ima i to, da, da. ok, ok. Ali to da ne zaboravim, jer to mi je toliko bilo iznenađenje kad si išla sam gledati izložbu i onda, ja gledam, vidim poznato, a to je sa turneje, bilo mm. na turneji uslikano i malo je na što mm. nije baš da se vidi, ali se, najviše je u stvari vidim ja okrugla frizura mm. i tako to stojim ja sa strane Bodo i Davor i, i ovaj Fadil. I to mi je jako drago da je da to nešto tako postoji. I naravno pojavilo se već i dugme, bilo isto, mislim sve iz Sarajeva, sve uh -huh. iz Sarajeva meni bilo naj, naj, naj. Iako sam ja volila u Zagrebu, ja, moj, moj je bio Arsen Dedić, Vice Vukov, ne znam, Josipa naravno, mislim, to, to, ne smijem, mislim, to Josipa je ono, bila zakon, e, ali ja sam nekako mene, ja sam bila zaljubljena u Sarajevo ne znam u jako sam vola Sarajevo mislim volim mi sada naravno ali sam tada bila ja moram ići u Sarajevo i onda je tata to nije, on je rekao dobro nemaš, ne, ne, ne mogu te finansirati jer već troje djece studira u Zagrebu imaju već sve, ima već sistem tamo znači mm -hmm. ideš ima, imaju ti domovi već, mm -hmm. već oni imaju svi uhodano mm -hmm. samo ti dođeš i ideš u to uhodano da si u domu tu jeftinije i ovo a, šta šta a ti hoćeš mimo sistema ja hoću mimo <laughs> ti ti mene do... <laughs> <laughs> ja, ja sam sve nešto drugčija i nema, pa putuješ ovo, pa nešto ti dat pare, ja kažem, ne, moraš, ja se snaći. <laughs> nema mi s tim I onda, i onda stari rekao, samo molim te, nemoj upisati ekonomiju, zato što je on finansijski direktor u Sanitexu, ono, iz gaze no. za je materijala, jel bila tvornica, ima i sada. I ja dođem u Sarajevo, ja sam došla sa dva, pri, sa dva, moja prijatelja, a oni nisu, oni nisu mogli, nisu ovaj, mogli proći ovdje na, u, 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 Zagrebu, na, htjeli su medicinu studirati. I nisu imali dovoljno dobre ocjene za, za medicinu, još treba prijemni jak, onda su oni išli u Sarajevo. E, zato su išli, a ja sam išla stvarno iz velike ljubavi. I sada kad sam ja došla, ja ne znam kako sam ja to se vratila, ja sam došla u Sarajevo ujutro, i o, čekala sam da se otvori, prvo sam tražila muzičku školu. Ja nisam tražila fakultet, ja sam našla mm. muzičku školu. I kad se otvorila muzička škola, ja se popila ne muzička škola, nego muzička akademija, ja hoću da upišem muzičku akademiju. I došla sam gore i bila je ona ta žena što kuha, vas da iste te žene što kuhaju kafe i to. I ja nju pitam, nema nikoga, jer je već ono, već je raskust, junije, jun, jun jel? Ali ona sve zna. Ali ona sve zna. I ovoga, ja nju pitam, jer je rekao, ja bi upisala muzičku akademiju. Kažu, ono, nema problema, evo, ona meni list. Ja ovako pogledam list, tri arije. Kažem ja, tri arije? Pa ja ne znam ništa, ja još nisam bila <laughs> u pozorištu. Ja operu samo gledala na televiziji. Prije bile su opere na televiziji. Ono, Anna Mofo mm. i to, mislim, ne no. znam. Baš bilo divno, filmovano. Filmovane opere, bilo su i sad ja kažem, ja to ne znam. Kaže ona, pa kako misliš upisati, onda ima dalje, ne znam, svašta, solfeđo, gore, dole. Kažem, ja, ja ne znam, ja bi upisala akademiju jer ja znam pjevati. E, kaže ona, srce moje ne može, kaže, moraš uvijeti, od tri arije. Pa rekao, šta ću, šta bi ja, šta ću, da pjevam. Kaže ona, pa Upiši muzičku školu. Prvo, pa kad završim s muzičku školu, onda upiši akademiju. Ja stvarno siđem dole u muzičku školu, opet isto tako neka žena, opet za, za tim putom. I kad ja njoj kažem, mogla je upisati muzičku školu, završila sam gimnaziju. Kažem, pa može, nema problema nikakvi, samo nećeš učiti ove predmete, geografija, istorija, matematika i to učit ćeš, pjevanje, klavir, italijanski. Samo stručni. Samo stručni, to je jedno pet, ja mislim, bilo tako. I ovoga, ja kažem, ok, ali ja kažem, ja moram, ja se vraćam večeras u ovo kući, ma, kako bi da nekako to polažu, ima taj audicija, ona kaže, mm. ima. Pa rekao, kako mogu, imali slučajno neko ko bi mi danas, ono, i ona meni zakaže da dođem popodne, da će biti profesorca je bila Stahuljak. Ne znam, to je jako poznata profesorca Stahuljak, u ovaj to je poznata porodica Stahuljak iz Zagreba mm. koji su tu živjeli, njen suprug je vodio, ja mislim, Hor uh, Sarajevske opere, a poslije je svirao s nama ove, mm. no ja ne znam šta, šta je to, svirao s nama kad smo pjevali interne časove. Mm. I tako sam ja došla kod nje, ona dole, ona gore, ja gore, kaže ona dramski sopran, nema problema. I ona me stavi kod profesorce stah, ove, Sotirovske, sam bila kod profesorce Sotirovske, pošto ona radila dramske, dramske ove soprane. A u iste godine je Neda Ukradenu upisala u, u muzičku školu, ona je bila baš kod profesorce Stahuljak, ja mislim da je bila a ja sam bila kod ove kod ove. I tako sam ja to između sam jel otišla, pitala u ženu gdje ima fakultet neki blizo. <laughs> Kaže, ona ima iza čoška ekonomija. Ja pravo ekonomiju i upišem ekonomiju. Mislim, ono, bila sam dobar džak. Odlično. Džaba što je tata rekao, nemoj u Sarajevo i nemoj ekonomiju. <laughs> džaba, džaba, ali je to bilo, ali nisam ja rekla da sam upisala muzičku školu, džač to, pa ne smijem to. Tako da sam ja onda sa nekih časova išla na muzičku, u muzičku školu, pa se vraćala pa tako sam radila ali vrlo brzo jako brzo sam ja pošto mi je trebao neko da me uči klavir sam imala mislim da mi profesorica zadatak ja nemam klavira ne mogu naučiti to je veliki problem bio onda a, a moj buraz mlađi on je bio mnogo smiješan on me je nacrto ono. Evo ti kaže sister. Klagatur, evo kaže sister. Mislim, ja samo sam ono, pa ne može to. I nađem ja tako jednu, jednu djevojku koja je završila klavir, ali je studirala engleski. I onda ona mene to ovaj, učila, bila učila dala, dala mi časove klavira. Mm. I tako, onda ja njoj jedan dan kažem, joj ima pjesma Se tu Ima tri lista, jer ja, mm. ja poslije prepisujem te, nismo mi imali fotokopiju nego imam kajdanku, profesorca mi da to, tu knjigu, pjesmu koju uči, jel, otvori, i onda ja nju prepišem i treba sada da je pjevam za sljedeći. Pa dobro, mogla sam obitelom, jel? <laughs> <laughs> I, sad, I ja njoj kažem, aj mi to, tu pjesmu da ja naučim nešto, da, da, i pa kad dođem da nešto znam, jer ona, meni profesorca to jednom otpjeva, ali mislim, ja dođem kući, ne znam ništa se zaboravilo. I sad ja, ja sam počela to da pjevam pjesmu i onda je ovaj, njena mama došla i pitala ko to pjeva. Kaže, pa Zuzi pjeva. A pa, kaže, Zuzi pjeva strašno. Kaže, ono, po pa, vidi odlično. E, ajde, hoćeš li u, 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 da pjevaš u Ja hoću. Jer ja strašno volim to slaganje glasova. Jer ja sam, ja sam kod dijete, recimo, stavim Beatlese i, i sa njima pjevam, ali ne ništa, neki glas, drugi. I ja sam stalno govorila, Beatlesima samo falim ja. Ne, <laughs> ozbiljno. deset godina i meni, i samo ja. Mislim, stvarno sam lijepo to slagala. Pa da budu veliki ben. Da budu, da. <laughs> I, tako je, I tako sam ja došla u selju, uh, Slobodan princip selju, Miroslav Homen je bio taj dirigent. I tu možda nisam pjevala ni po godine kad je sutko prišao, sutko naš pjevač operski je, je bio. On je bita, Zuzi bil pjevala u horu, radio, televizije, Sarajevo, to se plaća. Mm to mi je treba, jer sam se ja već mučila dosta, ja sam puno svašta radila. Od čuvanja djece do hostesa. Čuo sam da si prala prozore. Jo, prozore sam prala, <laughs> peglava, nema što nisam. Baš sam ono, slagala knjige, to mi je najviše para donoslo. U, da, u ez jel SDK bio to jel mm -hmm. da ono gdje gori vatra ono dva, ja, da... služba društvenog knjigovostva e, Služba knjigovostra. društvenog knjigovostra i dole u podrumu ste mm -hmm. se slagale knjige znači ima Ricinusovo ulje mm -hmm. i sve su poredane ne znam ovako prva strana druga sve da, da, da ideš okolo sve to i sve slažeš, i sve slažeš ruke sve izrezane mm -hmm. ali to je bilo dobro to je bilo preko studentskog servisa sam to se dobra. dobro plaćalo To se dobro plaćalo i hostesa na Skenderiji za te neke sajmove to su isto dobro ja sam šipad izabrala da mogu sjediti. A <laughs> <laughs> vidi, sad moram nešto da te pitam. Hajde. Vidi, dolaziš mlada, atraktivna djevojka, jedva punoljetna, dolazi u veliki grad, daleko je od kuće. Uh, Pretpostavljam da su mnogi htjeli to iskoristiti. Je li bilo uslovljavanja, ucijena, nemoralnih ponuda? Ma to je stvarno svašta, bilo je naravno, mislim pogotovo ako hoćeš malo da pjevaš, mm. onda je to, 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 to je vrlo osjetljivo. <laughs> I kako naravno, se odbranti od toga? Pa jednostavno, ja sam u to doba bila jako ozbiljna, mm. to je bilo prvo, baš sam ona bila preozbiljna, baš sam našla neki stari intervju jedva imam tri smijeha, tri osmijeha, ono sam ozbiljna ko, da, izuzi, malo... I već to stvori neku distancu. Da, to je odmah smijehom se branimo od, od, svega, da, to, to, je to. A, a onda sam, ja sam se dobro tukla. Da, ja sam se odlično tukla sa nekoliko ljudi, ne samo ovdje, nego i u Beogradu. Da, da, baš onako sam se dobila. Znači dobu... kad pređu u granicu dobiju šamar. Ma kakav šamar, to su bili Ozbiljne batine. <laughs> Ozbiljne batine. <laughs> bilo je, to je, onda kasnije to bilo, isto dosta ima među tom rajom tog nekog namještanja. Mm. Ako neko baš onda ti nešto namjeste. Nije to mm. bilo, nije bilo lako... Dođe, dođe, djevojka iz velike kladuše za koju niko ne zna, jer meni su se na, na fakultetu smijali kad kažem iz velike kladuše, kao šta ti je to? Jer u, Sarajevu postoji samo Sarajevo i nema dalje, mislim dalje nema ništa. Do, može, može, biti Zagreb i Beograd jer s njim se takmičimo, ali ovo ostalo, mislim i sada isto u Sarajevu postoji jako puno Sarajevo, ostali dio Bosne jako malo postoji. I to, ja mislim da to, to, je nešto što stvarno bi trebalo ispravljati. Što se tiče, jer naša domovina je sve do velike kladuše i tamo i bijeljina i sve ostalo, sve to naše. Mi to, ja makar to ne dam, to mora, to je sve naše. I tako da, da bi malo Sarajevo moglo da malo šire gleda, da ne gleda samo sebe. A i prije bilo isto to, isto je bilo ako si iz Sarajeva, ti si već povlašten nešto imaš, ako su pogotovo djevojka kad dođe. I stvarno je tu bilo i razni priča i ja sam svašta čula i mi smo se jako bojale. Ja sam, da, u to doba su bili disko recimo, mm. dok sam ja to studirala i to sam ja već nešto i pjevala. I sad, znalo se, ako se neko pojavi od nekih ti, ide taj, taj, bježi. Mislim, neću da kažem ko je, jer je taj heroj. Mislim, mm -hmm. on je junak ovdje, ali za mene je, nije, ni slučajno. I bilo je svašta da se djevojci oduzme, da se joj se ovaj osobna, lična karta uzme, da, da ne znam, da joj se podmetne neki frajer koji je zgodan mm -hmm. i koji je sve osvoji, pa se onda ona podmeće drugima. Mislim, svašta se je radilo prije, stvarno. Nije to bilo sve tako tako lijepo. I aucijene su bile, naravno. Ako, im bilo je, puno je bilo ucjena. Ako hoćeš pjesmu, mislim, čak se znao koji kompozitor, vrlo poznat u Zagrebu. Hoćeš pjesmu, moraš biti s njim. E, sad sam ja raskopuša i ja ću morat pitat za imena. <laughs> <laughs> pa ne znam, ne, ne mogu, ime, ali to svi znaju, mislim, ono. To, evo, ja sam mislila ako budem pisala knjigu, onda ću pisati detalje i ime. Jer ipak u nekom ovako intervju ono <laughs> dobro, čovjek je mrtav taj jel? Od, od previše. Obe... <laughs> od previše svega. Jeste. <laughs> Upravo tako. Da, bilo je, bil, je triki biti stvarno. A onda sam ja imala, meni je bilo i simpatično kad neko nešto lijepo dobaci, jer su ovdje stvarno znali lijepo, da, isto mm -hmm. lijepo da ljudi da, da ne, ne, ne kompliment kaže vrlo. Pa i oni mangupi što su mm. inače po noći mangupi isto su znali lijepo, ono, bilo je tu puno šarma u tom ko i dan danas uvijek ima u Sarajevu taj neki kad nešto ti lijepo ono mm -hmm. kaže pa ti mm. baš ono lijepo. A bilo je i ti što su me fatali za noge puno, isto su me štipali za noge, jer je, jer je u to doba bile su noge mm -hmm. vrlo bitne da su lijepe. Aha, i kako su prolazili ti što u uštinu? Pa uglavnom, <laughs> Jesu tu padale te tu, pa, pa nekad je bilo mislim da, da sam ljuta nekad ono se nešto kaže ono marš ili tako nešto Aha. mislim ono. Ali je ali sam ja imala par baš onako ozbiljnih napada na mene, mislim to je baš bilo. I to ćeš pretpostavljamo pisati u ovoj knjizi. Pa to bi recimo, ja bi rado, ali ne znam ću, kako ću tu knjigu sročiti. <laughs> Sročit ćemo ali, je nekako. Dobro, ajde, ajde, ja se, ja se, nadam. Pa trebalo bi, zato što nije, puno se sada piše o toj, tim prošlim danima kako je to sve bilo wow. Um. Nije bilo vau. Wow mislim ja, ja sam se jako mučila da zaradim da trčim tamo da pjevam tamo za, da zaradim pare da platim stan odnosno nisam na stan nego sobu da, za hranu za mislim jako je bilo to nije to baš bilo tako jednostavno ali ipak sam ali i da pjevam, jel, on se, ja sam pjela bek vokale, ja sam vrlo brzo iz tog radio hora, znači moj, prvi taj neki, možemo reći kad sam počela baš zvanično pjevati, je bila 1976. Šlager, sezone. sezone. Pobjeđuje Kemal Monteno, Sarajevo ljubavi moja. E, to je on pobjedio i tu na toj pjesmi je od glas. Jer, jer, nisam samo ja, bila su još cure, tri. mi smo snimale bekove. Ali ja sam nekako bila malo, mene je Julio Marić, iako me nije tako, čuo je on mene, jer Julio Marić je, i, i, ima apsolutni sluh. Znači, on, on diriguje i gleda gore, on nikog ne gleda. A on svakog čuje, to je nešto nevjerovatno. Nas je bilo, ja mislim, 10, 10, 10, 40, možda, možda nas je bilo 50, ne znam, koliko, jel, pošto četvero ima soprana, čet, ovaj, četiri glasa su, jel mm. tako? Sopra, tenor, mm. bariton i bas. Mm. I alt. alt. Da, znači po deset, možda nas je bilo po dvanest recimo, ne znam tačno, ali nije to bio veliki hor. I on kad je odabirao cure, on je odabrao, prva mu je bila Amila Tafro, koja je poslije bila solistica u operi, tad je ona mm. studirala pjevanje. I još ove cure koje su isto dvije završile isto akademiju i ja, ja nisam ništa dozvala. I zuzizu. I, ovoga, I to mi je baš, mislim, to mi je najveće od svega da između to, razumijete ti ljudi koji su svi završili tako da oni zabere mene. E ja sam vrlo brzo se nekako, možda i zbog vrste glasa, tamo sam pjevala više alta, mm. nekad i soprana, kako šta. Da, da je on, ne, meni nikako nije, zašto je on baš mene izabrao, to mi nije jasno, ali eto. Jer to je baš onako velko bilo na, od toliko cura. I onda tako. tri šlagera za redom, I 76. Sam, 7. i Ali sam ja sada, pošto su one već odustale od tih, od tih šlagera, onda sam ja preuzela to vođstvo bek vokala i već te, te sljedeće godine sam upoznala Gordanu ivandića jer sam mm. išla sa, na, na turneju sa Zdravkom Čolićem s indeksima, to je bilo mm. i, 1977. I onda sam ja dovela Gordanu da pjeva i te godine sam ja dovela i Mirzu da s nama pjeva. Znači, jer je Mirza došao u, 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 u u Sarajevo, iz Bihaća. Znači, ti si zali, okupila... Ja sam ja to napravila već prije kao back vokali i bio još jedan momak sa nama tenor. Znači, nas četiri smo bili, ali mi smo bili, mislim, već ono, jel, zajedno. Tako da je to jako interesantno isto bilo. A, znaš što me uvijek zanimalo? Kako Sta? se zapravo za te festivale pripremaju prateći vokali? Jer pjevaju... S prateće vokale za sve pjesme, tu je puno pjesama, nekad ih bude i po 20, koliko vremena treba za to? Pa oni su snimali te pjesme, prvo pjesme prije nije radio jedan čovjek što okay. se radi, nego je uvijek na kraju bio kad ima neko je muzika, neko je ovaj tekst, a onda je čovjek aranžman, napiše i on napiše sve na onome velikom mm. i na dnu je solista i bekovi, oni mm. su zadnji, pošto najmanje vrijede od svega. <laughs> I ovo, znači, bilo je tačno napisano šta, mi to prepišemo ili nam je Seka na televiziji prepisivala, bila je evo, gospođa Seka koja se bavila sa tim partiturama i nama sve donosila i za radio hor i za to šta treba, naše. Samo ono koje smo mi i, i glavni glas i, i naravno jel, te akorde koji su. Jel? I onda bismo mi ovoga, to vježbali. Mi, mi smo to vježbale. Nađemo se negdje i vježbamo to uz klavir. E, a onda je bilo snimanje. Zato kad, kad snimi recimo te godine prve bio je bio je, Krunoslav Srebi, Slavinac je pjevo. Ja kakva je nam Beba E, mi smo njem počinjale. I povedo bijelo jagnje, bijelo jagnje sa sobom. E, tako je bilo. Mi počnemo cure u nekoliko glasova i onda on pjeva. Ja kakva je, tako je bilo. E, baš sam se sa njim družila u Zagrebu jako puno, sve do smrti smo bilo jako jako, smo se puno družili sa, sa Slabincem, sam bila jako dobar prijatelj godinama. I ovoga, mislim to ono, baš, ali to mi je drago, on je sjajan lik. I ne znam, bilo je još tu, jako poznati, tako smo i u Sarajevoj moja isto, mi smo to sve prije snimili i onda kad se sve snimi, tek onda ide uživo izvođenje šlager, naravno velika proba, svi probaju i to je to, a mi sve znamo, mi smo sve navježbali. A onda te jedna tada već velika zvijezda pozove da mu na turneju pjevaš bek vokale, Zdravko Čolić, i šta se dešava? Kad putujete... Da. Vozite Davorin Popović, a spavaš na ramenu zdravku Čoliću. <laughs> ja mislim da to niko nije doživio što <laughs> to više nema. Da, to je, ja sam pjevala, znači, na horradi televizije, u jednu pauzu je došao, kad smo imali pauzu, došao je zdravko, zdravko sa dvoje svoje dva prijatelja i prišao je Julio Marću i on su nešto pričali i onda je Julio prišao stolu Ako ovako baš je ovako ja sjedim, on je baš ovako prišao i šapče mi je na uho malo ono, malo ne Zuzi treba vas zdravko jer on svima govorio vi bez obzira mm -hmm. kako ima godina. I ja ono, Mislim, zdravko, mislim, ono, zdravko bio, gori vatra, svi ludi, on je, ono, wow. Osim toga, ja sam njega jednom vidjela na ekonomiji, on je stariji bio, da je jednom je nešto dolazio, pa sam ga vidjela na ekonomiji prezgodan, ono, tim stvarno, ono, haos. I pjeva sjajno, sjajno. I sad, a ove sve cure, one sve I tako je, prijeđe njemu i on kaže, upoznamo se, on je mene zvao, Ovaj Zuzu, on mm. mene nikad nije zvao Zuzi, on mene uvijek zvao i dan danas mi kad se vidimo, o Zuzu, ja kažem čula ja sam, ja sam Zuzi, kažem ti si Zuzu i džaba mm -hmm. gotovo i tako ostalo i sad je ovoga, on mene pitao bili ja pjevala s njim, Prvo je pitao bi li išla na turneju, bit će pola turneja indeksi, a pola će pjevati on, a indeksi će svirati, mislim pola će pjevati Davor, pola ona, indeksi će svirati. Počitavaju Jugoslaviju dva i pol mjeseca. Ja, ja rekla, ok, može, ali da onaj vidimo kako ću ja kad se vratim da me čeka ovo, jer men, ja živ, mm. ja njemu kažem, ja živim od ovoga. On je rekao, ok, srećemo to, nema problema, ali kaže imamo prije jednu malu jedan mali nastup, to je za Novu godinu, u Skenderiji se slavila godina, Nova godina, ne znam, bilo je na televiziji prenašeno direktno i svi su pjevali i tu ću ja sad upoznati indekse jel? u Skenderiji. E tad sam ja opet povela Mirzu da ide sa mnom, ja sam pitala Čolu kasnije kad on je mene vodio mi smo se dogovorili da se nađemo ili, ili on ima moj telefon, nemam pojma kako smo se mi dogovarali. Ja stvarno ne znam kako smo se mi prije dogovarali. Uh, on je mene vodio, našli smo se u, u Jugotonovoj prodavnici da on meni kupi taj uh, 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 tu, tu LP ploču koja se zvala Ti i ja. Aha, prvi njegov da, album. Yes. A to je drugi? Ne, ne, prvi album, a drugi ako priđeš bliži. A, a zar nije on imao još jedan prije? A ni onda imao singlice ove e, Imao singlice, imao je jednu kompilaciju sa tim Aha, kompi A to je, a znači taj se ne računa prvi, ja sam mislila da je to prvi. To je kompilacija. Zato što je tu bilo ovaj april u Beogradu. bila Sinoč tu. Bila ali, tu jeste, ne znam, bile su te ali neke. Ali su već ranije bile na singlovima. Ali objavim. bile su, da, da, to je tačno. I sad je ovaj, on meni kupio to, ja mislim ploču sve živo, naravno, ja to sve islušala ono maksimalno. Mm -hmm. I... Uh, da li, je li tu na tom bila počuću šume ili je to imao prije? A, bila je na tom zvao I na, sam je Emilij, tu je bilo ona vagabund, vagabund čege čege če, e, če, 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 če i bilo je tu loše vino, jeste loše jer, vino jer, je bilo, je, bila je Bregovićeva ona a, bre, a sad sam ja na redu, e da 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 i bila Bregovićeva, je. jer ja znam da je on nešto, ja samo ne mogu jer da to je onda 70 i, 70, kraj 70, 75 je ta ploča izašla Aha, a kako je onda izašla, koja je je li on to radio kad je i i Goran radi u Be u Londonu. Nešto on to. I da on je radi u Londonu je jeste. da li je to ima neku vezu jeste, ja I Jeste i su dvije britanske manekenke sa Aha. njim. E da, zna sa čolom su je, manekenke jeste. zato što je ja znam jer, jer onda je Goran jer on mi sam rekao njemu se tako dopalo loše vino da je on morao sebi staviti. Jeste, jeste. Loše yes, vino, ali meni Goran je... Goran je kasnije na bijelom dao. E, da, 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 a to je bila kasnije, na baš hoću, jel? Yes, jeste, jeste. Yes, yes. E, ali to je meni sjajno, Goran, ovo je to, wow, mislim napravio. A Arsene je uradio tekst? Arsen je uradio tekst. Pa na ar... loše vino. Pa Arsen uradio i muziku. Ne, ne, Goran ne, je uradio A Goran muziku. Gora muziku. Wow, jest, jest, Goran muzika, to je sjajna muzika i sjajno. Mm. A znači, Goran napisao za Čolu, mm, ah, yeah. a, to je sjajna pjesma. Yeah. <laughs> ali Čolina je malo uh, drugčija. Drugačija, Ja, yes. ja sam pjevala i jednu i drugu, pa onda, ono, mm. ali mi je Goranova puno, puno bolja. Uh, manda i Čolina, jel, on je nikad nije pjevao. Pjevao je samo na toj turneji, nikad mm. više i ovoga. I onda smitu, on meni kad je dao tu ploču, mi smo sada išli prema produkciji koja se nalazila tamo gdje je Kino Dubrovnik, gdje je sada ona banka na Čošku, mm -hmm. jel, u, u titove, pa sa ste strane ulazlo, banka ima jelda kod, mm -hmm. kod BBI-a. I sada je, mi smo to taj to prelazili pa nekoliko sati. Svi Živi su dolazili, prilazili i njemu da mu čestitaju jer je on, taman prošlo je nešto go, koliko je bilo od, od gori vatra i svega njegove toga, koliko je on bio slavan. To je, on nije mogao da tulsom, mislim stvarno, ja sam ono, ja nešto žurim, mislim ne bi sad ja to toliko, ja se učevam, hajmo, hajmo, ono, ali on sa svima ima strpljenja i uvijek je imao, nešto nevjerovatno je to. To, kak, kako je on ljubazan i divan i tako da smo mi nekako na kraju to ono mislim ja sam poludila stvarno toga ja bi ne znam mislim, ono, sa svima se zdraviti pozdravljati znači, kaže on pa šta ću ja to volim dobro ok i onda smo išli na tu turneju a ja sam bila znači njegova djevojka ne mislim ona djevojka nego njegov back vokal, on je od meni vodio brigu on me je plaćao i on me je pazio a Gordanu Ivandiću su izabrali indeksi i ona je bila njihova tako su on nas spojili nas dvije se nismo znale i negdje taj dio prvi dio januara ne znam koliko smo vježbali gore na mm, gore skroz na, kako se zove ovaj dom na vrhu gore ovaj od Vuka Karadžića gore na Bjelavama Jel da bi bila ona to nek... ne ne iznad još skroz gore smo bili u jednom domu gdje smo vježbali to, tu turneju i to se sjećam ovaj, uvijek bi Davor dolazio ovaj, Davor bi dolazio da nešto malo, nije on to nešto ni probao, nije on to nešto volio, on je više dođe da se pozdravi malo i nešto kao aha, a čolo je uvijek sve svoje probao, ali je pjevao u glasa, nije pjevao jako, nego je pjevao u glasa. Ali uglavnom smo imali te probe gore. Svaki, ne znam ono koliko puta, ali imali smo dosta. To je lijepo iskustvo. Te... To je divno. Među... I sad je bilo i to iskustvo da sad ide se ovaj, Ajkula vozi Ajkula bila da. ona što padne dole Citroen ona, Citroen ja. I sad čola ne zna da vozi Mislim ja isto naravno Ja ni ne mogu mislim ono I imali smo menadžera Gradimira Veljkovića <laughs> da. To je bilo meni enigma Mislim Gradimir Veljković Koji će poslije raditi isto dugme Isto tu veliku turneju Isto će raditi ovaj, Hajdučku česmu To je nevjerovatno Pa on ne zna čovjek Gdje riječi riječ. Mislim On nije onaj koji je komihalje kao to, on je totalno neki, ali je čovjek imao, to je meni uvijek bilo interesantno, sve živo je bilo organizovano. Znači u njega nema šanse da mi dođemo da nije ta, ta dvorana, to sve spremno i svi oni stoje postrojeni čekaju. Ne, nešto nevjerovatna organizacija, to je morala biti malo nešto, je moralo je biti drugčije, mislim, mm. nije bilo uno, telefona, mm. pa sad nešto. Savršena organizacija je bila. I, o, I sad Davor vozi, a ne vidi dobro. <laughs> I pored nao Čola. O, do njega sjedi i grada, Čola sjedi iza Davora, a ja sjedim iza, iza ove ovaj grade. A u to doba sam se ja zabavljala sa Mirzom će ja Mi smo se zabavljali, zato sam ga i vodila na to pjevanje. I on je toliko bio ljubomoran što ja idem na tu turneju, i još pogotovo sa Zrakom Čolčem, koji je naravno predivan, i ja za vrata, ono, da se oprostimo se, da uzme, ono, bravu i kaže mislim, čao. On kaže meni, ili ja, ili čola. Ja se križem, halo, pa nemoj me sada da ja biram. Kako ću sada biram? Ja otvorim vrata i uđem <laughs> To mi je uvijek bilo interesantno, interesantno. Ali poslije se to bilo je okej, okay, sve pa je onda nije, no, ali bio jako ljubomoran što idem na turneju. Turneja je bila sjajna, mislim, turneja je ono bila, wow, bilo je jako interesantni događanja, fenomenalni, ne znam, ne znam, ja se to sjećam kad je, a gdje, gdje je kugla? Zar nisi imao kuglu On Onu disko kuglu? Da. Pa dobro, nećemo svaki put isto. <laughs> Aha, jer baš disko kugla, to sam vidjela kod nekog je bila, kod bebeka, jel? Pa ne znam, bilo je u par onu epizoda. Da, jer bilo je, bila je ta ogromna kugla, mm -hmm. ogromna ko u toj jednoj dvorani. Ja ne znam da li je bila supoticac ili novi sad, ali neka ta dvorana koja nije imala visok podi, mm -hmm. dosta nizak podi I prije nisu niko bio između publike, između publike i, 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 i pjevača. Mm -hmm. Nije bilo zaštitara nikakvih jednostavno je publika sama stojala tu negdje i tako. bila disciplinovana, I bila disciplinovana isto nevjerovatno. <laughs> ali ovo je mogli su da skoče svi na ovu jer prije su bile su isto malo mm. više pa nisu mogli da skoče mm. jel, ove bine a ovo je baš bila ran i sad je ovaj taj bio na sredini ču je možda staju malo jel tako na, na ovaj mi, mi smo stojale djevojke indeksi stavljaju bek vokale kod Fadla Ređića kod basa na kad znači, kako se gleda bina mm. na desnoj strani. Tako uvijek indeks mm. stoje, a tamo na, suprotno je bodo na ljevoj strani jel, svira gitaru. A ovo dugme i ovo oni su uvijek na lijevoj strani držali cure kod. kod... Pod solo gitariste, tako da stoji. Na Pod toj kontrolom. <laughs> Pod kontrolom, jeste, da. A mi smo tamo bile vrlo malo još povučene i baš kod Fadila. Mislim, Fadil je malo bio iza nas, možda tako. Fadil je bio malo tu, mi smo bile ovako tu. I... Sad u jednom trenutku, znači vrti se ta kugla i ono je sve po zidovima, je prelijepo stvarno, a co, čola je uzeo od Rod da pjeva vi are sailing We are sailing. Baš onako, mm. mislim lijepo za atmosfera i on kleči na koljenima kad je to kad se, kad se to pjeva i mi smo tako neke glasove lijepe ono baš tu ima lijepi glasova i sad odjednom je ta kugla Pala, rasprsla se ona je sva ostakla. Mm. Ono, i mi smo se, su, prestali su i ovi svirati, svi se mi je ukočila, sto čola sam pjeva i ono žbiri pjeva, ne znam što se desilo. Mislim, <laughs> <laughs> ono, nevjerovatno. I haj, dobro, od nas smo se brzo tu vratili da, ovaj, da i, i, i nastavili pjevati. To je bilo mi, ja, to je baš bilo onako, ali kugla je, to je bilo pored njega je pala mm. kugla. Mislim, stvarno, i drugi mi je bio dobar, taj nisam nikad ispričala, jer je malo onako... Mi smo došli u jedan grad, znači, išlo se poslije, kad se zaši koncert, ide se odmah u, u taj grad, ne spava se u tom gdje je bio koncert, mm -hmm. nego u je tamo, pa će se duže mm -hmm. spavati. Ja. I, ali uvijek je to bilo da nije daleko. Mislim, sve je to mm -hmm. tako napravo Svaku noć koncert, nekad i dva. Ne, nije to ko danas, ko danas mm -hmm. koncert, pa za mjesec mm -hmm. koncert, pa turneja. Ne, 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 svako večer. I sada kad smo mi došli u taj hotel, izlazimo tako iz ono, svak svoje ono, stvari uzma i čola je imao dva kofera. Ja mislim sam sonajta u to doba jer to je bilo ono, ne znam je su oni imali točkiće, možda su tek počeli točkiće, ja sam imala neku malu, malu torbicu. Ovoga. I naravno i Davor svoje, svi mi svoje uzmemo to i grada uvijek ide prvi, čola ide za njim, mi onda idemo i sad kako čola te kofere, da li on je nosio, ne znam, ili je vuko, u tom izleti i frajer iz hotele kaže, a ja od čola daj da ti pomognem kofere, ovo ono, i on od njega te kofere ovaj, preuzme. I sad ide u čola, mi za njim svi ulazimo unutra i hajde, sada da uzmemo sobu. I ovoga, naravno prvo će čola da uzme sobu, ovaj njemu ključ tam. I čola, oči su koferi. Nema <laughs> ne mora niđe koffer. je razgulio, on izleti van, niđe, nema ništa. Ali on nema više garderobe, on nema ništa, on baš ima na sebi. Sutra su oni išli u Beograd i te žene što su njemu šile, oni u to doba je bilo onaj saten, mm. da se. Ovaj, ono je bilo saten, ja. sve je bilo satena, pa su bile one malo veće, ali... Elvis Prisli, one, one kragne. One do vakcine. Da, one kragne. <laughs> I ovaj, i ne znam, je crne hlače na satenski, na trapez, no na trapez jeste, pa crvene hlače, mm. pa pa imao na bijelo, pa mislim, baš je lijepo je to bilo, jako je lijepo je imao to. I on je odmah išao sutra da mu nešto to ponovo sašiju. to, i to je uspjelo da ima i navečer taj, pa onda išao svaki dan da mu nešto se sašije i to pokupovo, tako je bilo. Ali je to meni bio, to je takav što da je frajer otišao, ja to prvi put čula, nisam nikad, mi smo se svi poslije smijali, mislim, ono. Nije, nije baš smiješno kad ostaneš bez ko kofera. Ali dobro, smiješno je nakon 40-50 godina kad pričaš sada, o tome. Da, je. da, da, da. Pa nama je bilo i onda smiješno. A, mi kad smo dogovarali ovaj razgovor, rekla si mi ono kad smo pričali da ti je to još uvijek velika želja da snimiš duet sa čolom. A da, pa to bi strašno volila. Ali je, Čola ne snima duete, a ni pa. ja ne snima duete. I <laughs> ja sam taj što ne, nisam nikad snimala duete, osim ako to nije, u um, mi ja to nije bio duet, bilo, no, smo, bilo sam to je, band, yes. to je bio bend, jes. To je bio da. Ali eto, nisam nikad ništa to snimila. Kad sam ja počela, kad sam sama počela to, pjevati, ja sam još uvijek pjevala s Alen, Bebek i Tifak, ne, mm. počela, ja sam imala s prije snimaka, nego kad sam sad moj projekat mm. radila, jer sam tijela ja da se prezentiram kao autor i kao, i naravno, autor, pjevač, autor spotova mm. i tako, ja sam sve radila, šila, plela, mislim, sve sam živo radila i baš sam se zadala bila, mm. jel? I onda kad sam snimila Ružica si bila, Mene je nazvao Alen i rekao, draga Zuzi, zašto nisi mene zvala da otpijamo zajedno? Ružicu, to bi bio to bi još bilo ti sto divno uradila ali bi bilo još ono veliko ja sam njemu rekla Alen da si ti sa mnom ovu ružicu pjevu to ne bi bila više takva kao što sam ja uradila jer ja sam tijela ružicu da otpjevam posebno pjevala sam je bekove jel? na ploči, pjevala sam je na turnejama pjevala sam svuda ali, ali sam ja uvijek pjevala na svoj način kad bi recimo poslije bio after party pa oni kažu ajde nam zupjeva, ja pjevam svo na svoj način, mislim drugčije je malo, jel? I tako da nisam, a onda me i Tifa isto rekao, aj Zu, nađi pjesmu, otpjevaću ti duet, ono, nema problema, ne moraš me pitat. Kad sam rekla, neću Tifa, ti sa svima, duet nema s kim nisi, neću ja. <laughs> Mada Tifa ja za dueta je on izmišljen, izmišljen vokal, fenomenalan. E, Pitaću te jednu stvar koju pretpostavljam da te nikad niko nije pitao. Kažeš da se 77. upoznala sa uh, Gordanom Ivandić i Petovom sestrom, a te iste godine ona je bila uključena u tu prvu narkomansku aferu, kako to kažu, uh, gdje Ipe je Ipe i optužen, gdje je bio uključen Lazar Istovski, Goran Kovačević, Ranko, Boban. Nije bio Laza. Bio ovaj, Boban. Uh, i, onda, i, ona je pominjana među tim osumnjičenima. Jel ti kad išta pričala Gordana o tome? Ja ne znam da je ona ikad bila osumnjičena. Ono... Ili je u svojstvu svjedoka išla ili nešto, ali uglavnom čitava ta ekipa koja je radila na albumu Stižemo. Ali pa nisu oni svi tu. Mislim, nije bio ni Laza isto tu. On je, mm -hmm. kad je Goran otišao u vojsku, onda je Ipe i, i Laza su radili album svoj. Htjeli su da imaju svoj. Su, mislim tijeli su odnosno oni su se odvojili On, oni su se odvojili ja prije Iz... toga su oni izašli i da izašli su i da I da. u septembru je izašao album Stižemo a dva dana prije toga je bila ta policijska racija koja je pronašla pri izlaska. Da, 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 ali već je promocija održana. Jer sam, yes, naravno yes. ja sam sve tu bila u svemu tome zato što sam ja se baš tad intenzivno družila mm. sa sam i bila njima u kući, mm. mislim ono, mm. ono, ako je tu bila ispod, te sli, ispod toga gdje je ta bila neka druga, mm. ja sam spavala, mislim nemam pojma. Ja znam da Gordana nikada u životu drugu nije uzela kao nija. ja. Mi, nikada mi nismo to, apsolutno, mislim nikada. A Laza, koliko znam, je pio. Mislim, ja sam jedno spavala ispod laznog klavira u Beogradu <laughs> s jednim tipom. <laughs> Ovo ga zaglavila. I, ovaj, I s Lazom sam bila jako isto dobra. I oni su od te ekipe koja je radila, je bio Hold, je bio uh, Ipe, ovaj, Goran Kovačević. Boban. Boban. I bio je ovaj brat od onoga što je nabavio drogu, kako se zove, neki, neki momak. Ne mogu sad da se sjetim. A jeste li kad pričali o tome koliko su... Jel... Pričala, ja sam bila stalno u toj kući. Jeste. Ja sam jel, koliko su tačne zapravo te priče da je to bilo i namješteno da bi se pokušalo doći do Gorana i Bebeka i njih se optužiti? Pa ne znam, ja stvarno, ja samo mislim da je to, bilo, da je to više bilo kao primjer mm. neki da se da omladini, da to mm. ne treba i da je u tome bio, više bilo nego, jer i prije je bilo tog da se, no. se to pušilo i tako, mislim, nije ono. Ali mi, ja tih ti godina, ja nisam nikad nikoga ni vidjela, ni ti je iko ni pušio, ni drugi se. Sada zaista, ti godina. Tek kasnije mm. sam ja to krajem 80, odnosno a ne, ne, vidjela sam u Beogradu, ali nisam u Sarajevu. Mm. Da, jer ja sam bila puno u Beogradu sada, mm. kako do ide vrijeme, ja ću se malo otisnuti. E I o tome ćemo pričati. Otisnuti tamo, tamo je bilo, bilo onaj svega, ali je u nas nije bilo ovo što sam mm. se ja družila, ja ni ne znam, ja nisam znala ni da Ipe puši drugu mm. uopće. Jer mi smo se nalazili tu kad je bio potres u, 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 u Budvi. Ja sam spavala u njihovoj kući, uh, Ipe je već tad imao taj stan na, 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 na Iliđi tamo u Dobrinji mm -hmm. i tamo je bio njegov tata spavao, on je spavao tu mama, goca i ja smo imale tu, so, tu sobu gdje su ove dugo. Znači bila si jako bliska sa Gordonom? Da, smo, ja sam stalno bila u toj kući. I napravili ste band. kad nisam band. imala šta jest, kad nisam imala šta jest, kod nisam jela, jer sam ja stava se studirala. I Mislim, prije se... Mirzinog jata vi ste imali band Rock Hotel. E da, to će biti isto u tome. To je sve nešto tu, hmm. vrlo toga se nađiđalo tako, ovaj, ti godina, te, te, to, ti, te 77. 78. 79. Jako puno ti događaja. Mislim da je Rock Hotel 78. bio. To je bio 78. Aha. Ova, ja smo pjevali jedan crveni karamfil na, na Skenderiji i tada smo, znači to je bilo prije Mirzinog jata, Jeste. jer smo nas dvije tada ovaj, napravile kod Saračevića čizme preko koljena znači preko koljena a to je bio vjerovatno najseksi omot te 78. A godine je, ne, e, znači, ali to je bilo kad je već goca znači bila u Londonu kad su oni to sminali mm -hmm. jer je ona tad kupovala gardarobu tu koju mi nosimo je li tako? Kad, je bilo, ne, kad su oni imali ta, taj, kad je bio afera droga. To je bilo 77. U to septembr. je bilo, jel tako, jer ja yes. sam malo to ono, ovdje. ali hoću reći, ali od početka nas dvije, kako smo se upoznale, nas dvije smo kliknule zajedno. Jer i ona i ja, i ona, i ona, je jako dobra pjevačica. I ona isto i ja, mi smo mogle, da, mi, mi smo znali nekad jedna pjeva dole, ona gore, pa se onda samo ovako, pa se promijenimo. Mislim, mi smo se osjećale i stvarno to se i vidjelo. Na maj Tereza Kesovija rekla, djevojke, ja nikad dvije žene da tako pašu u svemu jedna drugoj, radite duo jer je upoznala Mirzu, pa je nam je to rekla. Svi <laughs> <laughs> e, I onda smo mi kod Saračevića napravili od, od, od svile, od svileno, od svilenog ovoga, smo napravili čizme preko koljena sa petom tamo Sračevića mm. u Titovoj i to je prekrasno izgledalo. O, od iste svile sam ja napravila nama bluze mm. koje su imale okrukave, oh, tako te ono, šimšiš, mm. šim, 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 ali kraske da viri pupak i onda sam ja krat, o, napravila od hlače, o, izrezala ove taksasa mm. ali dobro izrezala mm. odozada i tako da su to bile vruće pantalonice mm. a goca je već imala srebrene čarape iz, mm. uh, iz londona su dobile srebrene čarape ovo što sad imam nije nigdje to mm. bilo i mi smo bile vau wow, stvarno i onda je ona, ona isto ufrčkala kosu pa je imala mm. tu kosu i tako će to je već mi smo već bile spremne za jato i onda je uletio i Mirza tu. Ne, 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 ne Mirza je bio posebno. Nije on, znam, znam, on je, on je, on je, on je htio da on radi, on je, pošto ne pjevali na tom radio horu, on je, on je htio da on ima svoju pjesmu, ne da ima grupu. To on nikad nije htio. Je li je, tačno da je Borota rekao da je dosadno kada on sam pjeva? jeste <laughs> I onda je on... Ovoga, jednom došao na radio i donio je kazetu i kaže evo o, napravio mi je zele ja mislim ja znam mm. zele mi se svi zele i opet dobar s mojim burazom oni u Zagrebu mislim studiraju i tako mm. to mi smo svi nešto povezani i tako da je ovoga, on meni tu dao kazetu ja kad sam čula to ja sam njemu rekla ovo je fenomen meni se to tako dopalo i onda sam ja Ovaj, predložila, jer treba tekst, ja sam predložila Marinu, jer ja sam već s Marinom se upoznala. godinu ranije tačno. ili upoznala jer u Beogradu? Ja sam, tačno, jer ja sam već Na Beogradskom yes. I ne znam jesam li na proljeću ili sam to negdje kad su oni pjevali pozove me na kafu Draga na televiziji, malo mi se hmm. tu ono, nije mi, jer je ona bila upletena ja, ja. i u organizaciju. Uglavnom s tom pjesmom su bili na, na tom festivalu. Da, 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 ali ja sam s njima bila na televiziji pozove, jer su oni sljedeće godine, sedamdeset osme Ovaj, ali nije, onda je morala biti 77. Da, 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 mm. da. to, je, to je onda Beogradsko proljeće. Tu mi je malo, nije mi tačno, jer, jer, ja znam, Goca je išla u Rusiju, a ja sam onda s njima pjevala. Ali to, toga ćemo se malo još kasnije je, mi je mutno to sve. Ali sada da se vratimo u ovoj priči o, o, o Goci. O, o, a, o, aha, a, Goci. Aha, Ivandic, ona je, vi ste se zapravo razišle kad je a, nakon nastupa, vašeg nesuđenog nastupa na Euroviziji, ona je toliko bila ljuta što vi niste išli na Eurosong da pjevate tebek vokale. A kako ti to znaš? Da je o, otišla za Crnu Goru, tada je počela pjevati u to je bilo strašno. Ali to je, to je već kad je bio Vajta, Vajta koja 81. A to je već ovo sve, već smo mi prošli yes, i ja to i, i sve ali ovo. Ali ste i dalje zajedno. Mi smo stalno zajedno. Mi smo uvijek bile zajedno i pjevali smo bekove. Ili to imali grupu malo pa se... I ta... tu se ona naljutila i otišla. E, to je tačno. Zad, a ja otešla u nizozemsku studirati postdiplomski. Tako je bilo. Ne. Tu smo mi, ona otešla, ali nismo se nas dvije razašli, mi da. smo se samo raz, Vi, raz, a pjevali ste na snimku? Jesmo. Bek vokale, znači, ali niste išli na znači Euroviziju. Znači, Vajta kad je došao da pjeva te godine na Šlager, on je imao pjesmu Samo jednom srce voli, ja, 78. ljubavi moja. Da, koja je to bila? 78. Bravo. i pobjedio je s tom pjesmom nije on ili je, dobio ne, ne, za on je dobio nagradu za ovaj, izvedbu, za najbolji, najbolji vokal. A god se ja smo pjevali, tad je bilo mnogo moderno, ti neki gore visoki mm. glasovi, mi smo njemu gore to odvrištale, a stvarno je to dobro. Mm. To ja sad kad slušam, ne mogu, to je tako ispred mislim svega bilo, stvarno uz njegov glas. I on je nas jako za to volio jer smo mi njemu to otpjevali na ploči i pjevali smo mu na šlageru, što je puno isto i njemu značilo, jel, doprinilo, bez obzira što kažu bek vokali, ali nije ništa, ali nas smo bile dobre pjevačice, jednostavno je to bilo, moralo biti dobro. I onda je, naravno, Boban uh, i Ranko su nas pozvali, nas dvije, da mu otpjevamo Lejlu, Leila, Leila. kad su snimali da idu, da pošalju na, na taj konkurs i da, za, za, Euroviziju. I nas dvije smo to otpjevale, tu snimak. Međutim, mi nismo išli s Vajtom zato što je bilo u Ljubljani, oni imaju onaj pepelin kri i oni su pjevali sve bekove. Tako da je rekli, ono, ne trebate vi, cure. Dobro. I sad je Vajtaj pobjedio. Kad to je, je bio domaći izbor u Ljubljani? Da, domaći izbor. Ko će ići? Ić, da. U Ljubljani je bilo ko će ići, da. Ali prvo je bilo hoće li ga njega predložiti, jel s tom pjesmom ovdje je to televizija bilo... Televizija jer... Sarajevo. S televizija Sarajevo, jeste, oni su ga predložili i onda je on pobjedio. Uh, I onda je ovdje odmah nastala frka u Sarajevu. To je bila već neka zima, mislim, nešto mm. znam da je bio snijeg, da je bila zima. I odmah nas je Dejan Zagorac, iste sekunde je kontaktirao mene u govodcu, odmah, odmah doneste pasoše da napravimo sve to što treba, ićemo snimati uh, prvo taj spot na Jahorinu i mi smo išli na Jahorinu, no spremala se, to, to, bi bilo, to je bilo veliko, mislim, mm. mi smo sve već počeli odmah spremati za Euroviziju. <laughs> I ovoga, i ima i danas u tom u tom pogotovo što Jugoslavija prije toga a, pet godina nije učestvovala na Eurosongu. A jel' to ne ne, ne da. nešto se ne sjećam. Od 76 se... do 81 bila je pauza Jugoslavije nije ja? učestvovala i to je bilo vraćanje Jugoslavije na da, Eurosong. Da, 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 da. A to je još bilo bilo je jako interesantno. I mi smo išli na Jahorinu da snimamo spot. U ovom spotu koji sad ima sa Ismetom Dervoz sa, sa Jadrankom Stojaković i sa Nedom Ukraden u tom spotu ima naša scena, ima mene kad, ona ima scena kad preskače neko sa skijama a mi sjedimo s vajtom goca i ja, ja se više vidim zbog te kose uh -huh, mm. i ruščasta jakna i na kraju ima kad vučemo vajtu za noge, ja, ja, za jednu nogu po snijegu a, i, i, dru, i goca za drugu, mi smo se baš blentavili i mnogo to, mislim, mnogo je bilo veselo sa nekim vučijakom, a bilo je prekrasno, stvarno smo to lijepo snimili. I onda smo se nas dvije isto pripremile, naravno, vruće pantalonice i ostalo, mislim, to, to je već garderoba. Da pa... Evropu. Pa da. <laughs> mi smo tile prije nas su bile Baruđije sa Đuli, mi smo tile da Baruđije ukinemo. <laughs> I ovoga... A ne, nisu bile prije vas, one su nisu. bile 83. Stvarno? Da. onda smo mi trebali biti prve. Vi ste trebali biti prve, mi smo to tre... jer mi smo a... išli na pantalonice i na to sve. Jer Đuli je išla u Minhen. A jel, a ja, ne znam zašto. A jeste, on su sam bilo sam streće, jer sam ja studirala u Nizozemskoj, u svakoj kafani se Đuli vrtla, ja bila preponosna. <laughs> da, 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 to je tako. I ovoga, međutim, sad treba ponovo snimiti pjesmu, jer oni uvijek, ne znam iz kojeg razloga, kad za Euroviziju snime jednom, oni onda kao snime još jednom. Ne znam zašto, ali tako. I nas je stupar pozvao da snimimo pjesmu, malo ono prije. I ja sam došla u studio, Tuna je bio, Tuna naš, te, mm. mislim, ti, tonac. i bio je Mufit koji je glavni tonac Kosovac. u starom studiju Kosovac. Ja Jeste dio, da je sve krasni ljudi, nikoga nema. I u, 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 to je bilo u Daniela Ozme, se snimalo. I ja sam tako došla prije goce i Vidim ja, nema, nema mi Bobana, nema, nema vajte, nema u studiju, mislim, već mi je čudno ono njihova pjevač, obično uvijek pjevač bude kad, idu, kad se dolaze reko kali pjevati, bude pjevač da nešto, jel, šta, ili, ili kompozitor, neko mora. I meni stupar kaže, ja, naš Zu, ima problem, kažem ja, kako je problem, ne idete vi na Euroviziju, vas dvije. Kažem, kako ne idemo na Euroviziju, mislim, sve gotovo, ono, sve smo dali, snimili spot, sve samo to. E, kaže, odlučili su kao savjet da idu ove starije, iskusnije pjevačice, ne da ukraden, Ismeta Dervoz i Jadranka Stojaković. Ja kažem, Boga mi, to ti sad rec goc, ja je to ne smijem reći. Jer je ona, to je njoj bilo wow da se ide. Ja da mislim, ono, ja sam već radila, ja sam već bila zaposlena, pa naravno, ja bih volila da smo išli, ali ono, ali njoj je stvarno bilo to, ono, veliko. I onda je došla goca sva u zlatu, mm. <laughs> zlatne čizme, zlatna haljna, ono sve ko, ko sa onog spod, mm. one slike, ono mm. haos izgleda. I ja se sakrila odmah, <laughs> rekao sad kad I tako je i bilo, on njoj kad je rekao, one, ona nema šta nije rekla, ona, ona nikad više nije ušla u studio radio Sarajeva. Nikad ona više nikad tamo nije ušla i to je rekla ja ovamo više nikad ući neću. I ja sam trčala za njom i ono da je smirim. Ja nisam ništa, ja mislim sam malo pomirljiviji tip, ono neki, hajde šta mogu sad, ne daju, ne daju. Ne, ona je toliko bila ljuta da to je strašno. Mislim, imala je i psovku jednu, ali to ne mogu reći, ali je neka strašna psovka, ono, sočna. A, a, jeste li još uvijek u kontaktu vas dvije? Da, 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 pa mi smo čito vrijeme, mi nikad nismo, mi smo uvijek u kontaktu, mi smo uvijek u kontaktu, nema to, ali, ovaj, ali mislim i onda je ona otišla to dok je dobila tu uh, priliku da ide da pjeva dole u Budvu i pjevala je s Makadamom mm -hmm. jako dobro, jako uspješno, a ja sam išla u Nizozemsku, u Den Haag, The Institute of Social Studies, jer je mene jako interesiralo šta je tamo, šta je taj zapad, šta je taj kapitalizam, išla sam studirati jedan postdiplomski studij. I tako smo, u, u biti mi smo se tad tu i rastale, zato što je ona stalno i ostala dole. Što se tiče pjevanja, nismo više pjevali. Ali tamo. to je već 1981. Da, to je već. 78. Pjevaš sa indeksima, rekla si na tom beogradskom proleću. E sad zanima me jedna legenda koja kruži o Davorinu, da li je tačna. A je? Svi kažu da on kad čuje prvi put melodiju da je može otpjevati perfektno, da ne mora da je ponavlja, da je odmah zapamti, ali da se sa tekstom uči. O, to je istina. To ni, ni, a ima još jedna koju ti ne znaš, jer mi kako smo stojali iza, mm znači kad davor on, kad on stoji mm -hmm. on je imao onaj pokret no, sa nogom yeah. zna, znaš yeah. već onaj njegov pokret ali on je dok taj pokret ne napravi njemu su se noge ovako tresle odnosno hlače jer on je imao malo uvijek šire mm -hmm. hlače imao je dosta tanke noge mm -hmm. i sad je one te su ovako hlače igrale mislim ja mislim da je on imao tremu ali svaki put Bez obzira kako je on sjajan, mislim, sjajan stvarno. A svaki put se te noge, nije on um pleso, ali su se ovako trese hlače. Evo, sad, pat, ja smo god sad to uvijek i fadili, isto ono, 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 mislim, šta je to, ono, jer ja mislim da je on im bio, baš, tre, da je imao tremu jaku, a tekst je uvijek imao, pa on je često, često je imao na, napisano. Na dlanu. On, mislim da je imao na dlanu, da je bio, je li te godine je li, bilo, je li bio sjaj u travi ili je, šta je bilo, 76. ili je bio sanjam? Sanjam! Mm, sanja mi je bila ranije, ranije. 77. 70, je bila 70, šta je bilo u jednim očima. Da, to smo mi pjevali one brekove gore gdje yes. su divni, yes. pobijedili su to. Ali šta je bilo? 76. ja mislim da je bila bio sanjam. Je, uh, sanja je 72. snimljena, a... Uh, Onda je sjaj u travi. Može biti... Zato što je bila, ja sam upoznala u, kako se zove... Maju Perfiljevu. Maju Perfiljevu tada. I mm. mislim, a to, poslije smo se družile, imam božanstven intervju s Majom Perfiljevom na kameri. Ja sam je intervjusala. I bila sam je na sahrani. Ona, to je jedna osoba pre, predivna. Da kažemo da je ona indeksima napisala tekstove za sanja, evo, da sam ja se, netko Evo, Sano sam se naježla. Sve najbolje je ona napisala. Stvarno je dobro, dobro im pisala. Jako je bila dobra i mnogo mi je žao što je dosta i rano otišla, nije ona tako bila toliko stara. Ali se na tom Beogradskom proleću upoznala još, jednog, sja, još jednu sjajnu tekstopiskinju, uh. kako se to kaže, da bude gender senzitivno, <laughs> da, <laughs> Marinu da. Tucaković, koja tada zapravo počinje svoju karijeru. Da. Ona je već tada kad, se, kad imala je, recimo, tada ljulja i menežno. Imala je ljulja i nežno, jeste. Ona je, ona je mene upoznala. Jer sam ja se pojavila u jednom tom kombinezonu ovaj avijatičarskom engleskom znači feršus mm. bijeli mm. ovako do tu paspuli bijeli okolo mm. okolo i mislim stvarno kombinezon sjajno mi stoji i već sam ja, već sam, ja, mi smo već imale te, te providne pete na tim, tu mm. pete, mislim, to je bilo misao na ona inenca velike. Znam, naravno, tad, su se nošle samo velike mm. pete. Ja, ja sam visoka, ja sam 1,72, znači ako imam jednu petu, to je ono, komad. Mm. I sad, tako okrugla frizura, meni je Aljo napravio tu frizuru. Mm. Ja imam čička u kosu, ali on meni tu napravio tu, u to doba, tu crnačku, to. Mm. I onda, hodala sam tim dugačkim hodnikom kad je ide cura i ona je visoka marina bila isto visoka kao ja ona mene ovako kosi <laughs> Upravo tako, jer ona je bila jako direktna. Nije ona bila ono, ja sam uvijek malo stidljiva ili ne znam, ono nešto. A on, Nije ono kako se pjesnika zamišlja. Jes, kako se pjesnika prije ili ja ne član, ali <laughs> A ono je bilo wow. I onaj kosi, ja kažem, ja sam Zuzi. Kaže ona, odakle se Zuzi? <laughs> ja kažem, iz Sarajeva. A šta radiš ovdje? Reku, pjevam s indeksima. A pevaš? o, to je interesantno, dođu vama da te upoznam s ljudima i mene uče u sobu tamo Sanja Ilić i sve to ona raja mm. ta Beogradska i već bili i ovaj, ja se to tačno baš ne znam, Evo, jel je to bilo kad i te godine tada, ali to je bilo vrlo tu u blizini. Mm. Jer sam bila sa, sa, indeksima na televiziji jednom, a i to sam pjevala tamo. Jer su oni mene nešto, ne znam ni ja što sam bila, nešto su me našli. I onda sam ja, ona je odmah dala broj telefona, Gde si gdje spavaš kažem ja kod Biljane Petrović a Biljana Petrović je jedna pjevačica Isto pjevačica jeste rock and roll dama Rock and roll dama e Biljana i ja smo se na turneji u Čolinoju poznali jer je ona nekad dolazila da između da pjeva nekad je do, dolazio Kemal Monteno a nekad je dolazila i ona par puta i tako smo se upoznali i onda uvijek kada ona dolazi u Sarajevo, došla je kod mene, jer je ona dobila onda pjesmu mm. od Bobana, mm. ja sam mala garava, mm. sve sam onke varala, to je bilo. Koji je kasnije Vajta pjevao. Koji je kasnije Vajta, jeste, a koji smo trebali pjevati ja i Goca, mi smo snimili demo. <laughs> ja e, i toga. a ja kad sam išla u Beograd, ja spavala kod nje. Tako smo mi se to razmijenjivale. I onda ona rekla, a ako bilja ne znaju, najolivno one se znaju, jel? I onda sam ja biljani rekla, ma, ne, mislim ne znam ja ko je Marina, ne ja pojma. Ja njoj pokažem neku neka Marina Tucaković mi je dala broj i rekla da se javim. Marina, odmah se javlja. <laughs> ona ti je, kaže, wow. Jer je ona već bila ovaj, se u, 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 u sve mislim već je ona počela te svoje pipke da širi tamo i tako smo mi sutra bile na kafi i onda ovaj, smo pričale o tome onda sam ja prešla kod nje da kod nje u kući budem, odmah je bilo ajde be bre pevaj, <laughs> prvo je bilo ajde pevaj <laughs> i tako, smo, tako sam ja puno puno bila kod Marine, ona je meni tražila razne pjesme, mm -hmm. o, svašta nešto i onda je bio taj film, o, ona nacionalna klasa. klasa, ona je pisala tekstove i tako je onda ona mene ovaj rekla pevačeš i napravila mi je hobi pjesmu. Mm -hmm. Otra neki dan, imam čudnu strast, frajer ima stroga stroga vadi mas, mm -hmm, to je u filmu. <laughs> I da pjevam Floyd Beckham. Floyd i, i još ovu Tarabu i tako sam onda upoznala Simketa, Zorana Simjanovića koji je fem. Fan... Čuvenog, čuvenog kompozitora filmske e... muzike. On je, to je sjajan, on je tako imao zgodnu ženu, manekenku, ja sam to zapravo, ja sam u nju gledala, ali on je sjajan, mislim sjajan, sjajan lik i Dadu sam upoznala, Topića, to jel? I kod njega kući smo išla na probu i onda smo mi to snimali u petici. Dado i Oliver, oni su već bili snimili Studio svoje... 5 radio televizije da, Beograd. 5 radio, televizije, Beograd, ono... Čuveni. Boček, Furda, mislim sve, haos, ono, Japana, mislim, haos ljudi. I oh, house muzičar, stvarno fenomenalni. I onda smo to tu snimali u petici a poslije kad je ovaj to bilo kad je izdali ali je to mi smo to puno ranije snimili nego što je izdata ploča ja mislim da je 79 79 Jel jeste. je tako izdat jeste. na početku kad je bio gotov film, film bio, jeste. ja jer oni su čekali da sve bude film gotovo, ali mi smo snimali go, to možda godinu i nešto malo ranije 77 možda jesen tu negdje da smo snimali a onda sam ja Onda su oni prije tu negdje kraj možda ili početak sedamdeset imali su, imaju taj režiser Goran Marković je imao je neku emisiju i oni su pozvali mene da ja pjevam. Ne znam mm. zašto, tu je bila Slađana Milošević, bio je Oliver Mandić, Oliver Dragojević, Oliver Dragojević i Dado da, Topić to i Industrija zvuka, kako ne, se ono... Laboratorija zvuka? zvuka. Laboratorija zvuka, da. I ovoga, i oni su mene zvali, možda su oni, možda je to Marina isto, mm. ne znam, jer ona je uvijek imala to neku organizaciju. A Marina ti je ponudila tada jednu pjesmu koja je išla strašno u svoj tadašnji imidž, ali ti nisi htjela da je pjevaš. Seksi dama. I onda je kasnije to Slađana Milošević otpjevala. Pa da, ona je, tu, ona je tu biti, ne znam ja zašto, ona je mene uvijek vidjela kao te, te neke žene da su ono, ja se nikad nisam osjećala nešto seksi, ja volila sam mini i to sve, mm -hmm. ali nis, nisam se ja osjećala, ja se sad više osjećam mm -hmm. seksi nego sam bila prije. Ali ona je mene to tako vidjela kao taj neki vamp, kao nešto. Mm -hmm. I onda je mi je tako napisala, a meni se to nije dopalo. Ja sam rekla, joj, molim te, ja to... Ali mislim da ju nije bilo, da je malo ono se bila od mene, ali mi opet da, opet mi je ovaj... Mislim da je nije bilo pravo kad sam joj to rekla da mi se ta ne sviđa pjesma. No, seksi dama. <laughs> Odbila si ti još jedan veliki hit. Uh. Počinješ se družiti te 78. i sa Borom Đorđevićem. Marina me upoznala. Ista I Marina. I on ti nudi pjesmu Lutka sa naslovne strani. Vao. Wow. E pa to je isto jedna velika priča koju baš ono nisam nikom ispričala jer uh, ma, tada kad sam ja išla na, kad sam baš to pjevala mm. na televiziji sam išla u emisiju da pjevam tu taj tu pjesmu iz filma Nacionalna klasa. Marina je išla sa mnom, znači sem bila kod nje. jer sam mm. onda sad više nisam išla kod Biljane Petrović, kad idem idem kod Marine. O, ovoga, ona je bila jedinica kod mm. roditelja, divni roditelji, krasni, mene su volili isto kao da sam njihova stvarno, no, a nas dvije smo se isto sa Marinom, sam se isto kliknula kao sa Gocom, mislim na isti način, samo eto što je ona taj tekstopisac, mm. je, stvarno je, ono, žena je fenomenalna. I, o, a, I onda smo, kad smo završili to snimanje, nije bilo snimanje, bilo uživo, jer i uživo je bila emisija, Ovaj, onda ona kaže, joj Žani Mraž nešto snima u studiju tamo, neko ovo malo. Imao su neki na televiziji manje studije, kao što i mi, jel nama I mi smo, ajde da vidimo šta radi Đole. Hajde, da vidimo šta radi Đole. I onda tako će opoznati ovoga džoleta Đoleta i, ove, i cure Biljana Krstiće pjevala, je cura i još jedan momak koji izgleda mrak odma sam farove i ova je farove od, odmah je pala ljubav <laughs> stvarno i a to je bio boređođević i tako je onda su oni snimali taj snimali su ja mislim da je bila, jer ste imali su, oprosti mi, Katrin i koja je bila zadnja? Život, život je more. Je, e. Ali ja mislim da je bila, oprosti mi, Katrin, jer one su cure trebale nešto pjevati, pa nisu baš mm. ono. I onda Marina, koji uvijek, ko što je bilo i za Zanu, ja sam mm. Zani morala otpjevati, ono učiteljice, mm. u kodenca, u studiju, jer ona je ušla, ple, pre, ali to je bilo prije, preplašena, ne može... Nemoj da je degradiraš, pjesma se zvala Nastavnice. A Nastavnice, Nije učiteljica. <laughs> a ja nastavim. Ne I onda mi je uvijek Marina rekla, ajde brezuzi to, ajde da de, detetu to, to, ovaj, pa da vidi. Jer ona je se tako bila, bila je prvo, prvi put ušla u studio i pre, toliko se bila isprepadala. A ona divna, mislim, divno pjeva sve je haos. I tako sad i ona odmah, ona mene odmah, ajde, bre, kaže curama šta da pevaju. I onda, i ja pokažem šta će pjevati, imaju ono, mm -hmm. tercu, udupleju glas i mogu, pošto je to mogla biti ono, na jedna, jedna crta je mogla, mm -hmm. pošto je takva pjesma mm -hmm. da otpjevaju kao ravno na jednom tonu, prosti mi Katrin, da nisam bio ni na, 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 na. Ta, tako nešto mm -hmm. sam ja isto predložila i sad ne znam što su oni ja sam je to rekla, mislim, ono, mm -hmm. pa su oni rekla, aha, interesantno to i tako to i ooga, I tako to sutra je odmah zvonio telefon, Marina mama došla u sobu, meni je Marina svoju sobu dala, koja je imala svoju kopatilo i imala je balkon, a ona je spavala u dnevnoj sobi. Mislim, koja je to bila čast, stvarno. To je tako uvijek bilo. Ja, ja stvarno nisam htjela, ali ona rekla, ne, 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 hoću da budeš, da se osjećaš kao. I tako sam ja počela da izlazim sa Borom Đorđevićem, on je bio član te te ranog mraza i njemu je to bilo jako teško padalo jer je on već osjećao se kao m, tekstopisac je, i on je bio dobar, Marina je rekla on je odličan tekstopisac, već je on imao neke pjesme i tako to i ovoga a ranim mraz je bio pretjesan za dva jaka autora da, to je stvarno bilo to je baš bilo pretjesno i on je i onda smo mi izlazli i on je meni rekao da ima e, tako dvije pjesme koje bi radio u ploču mislim volio bi da snimi nešto da ima bend mislim mnogo je on mm. to želio da ima bend da nešto radi ali nije ni nije, nije ono nije znao šta će jel kako će koje je će jel mm. tako i, ovoga, i onda e, je on jedno ljeto je on, to ljeto isto on je došao u kladušu. Mislim, ja ga nisam zvala, on se sam pojavio na vratima, došao je sa ribarskim štapom, jer moji su pecaroši, mm. moji braća i tata, i mm. ja isto znam sve gdje su ribe, jer sam s njima hodala, znam ja sve gdje su ribe okay. oko kladuše. I ovi izbjeglice kod mm. mogu preći u Hrvatsku, mm. znam i to. <laughs> sve sam to prošla, sve te rijeke, sve znam. I znači došao je u ribolovu kladušu. On je došao u ribolovu sa tim ribarskim štapom. <laughs> Kako i, god mi je shvatili taj ribolov. I sa, i sa, i sa da, i, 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 i sa gitarom. I tako onda i smo, ovaj, onda je on spavao je kod mog brata i moje snahe, jer se brat već bio ženio. I, ovoga, i tako smo, on onda meni otpio tu lutku s naslovne strane. I, mislim, stvarno dobra pjesma, ono baš je dobra. I kaže, ajde ti zlu to, da, ajde otpjevaj, ajde snim ti. Ja vam kažem, šta ti je mi upoznao s moju mamu, mislim da dođe. Moja mama dila da me strelja, da ja pjevam, ja sam lutka s sa svoje strane i treba mi lova, mislim. Ja, I tako, ja, ja sam njegov ipak da to treba muško, ja sam rekla, ti trebaš pjevati. I bila sam mu to i pokazala, to ćemo poslije i Enco insistirati na istom, jer Encole, a Encole Lesiš moj no. veliki prijatelja. On isto imao taj isti način uh, da se nekad to pjeva sa dahom, kao daješ da te vole glumci, le, režiseri, novinari. Mislim sa puno daha mm -hmm. da se pjeva kad, ako se, da bi izašlo to bolje. Mm -hmm. Evo, tako je nekako. Tako sam i ja njega malo to vježbala, ne znam. Mislim, slušao je on dosta, mm -hmm. bio je ono. Jer ja sam ipak imala neko iskustvo mm -hmm. isto ono, jel. I e, onda išli smo na more u Split, ja sad ne znam, on je neku pjesmu isto Čoli tada dao, jer Čola imao i moje moj Čola. Veliki. Produži dalje njegova E to pjesma. ja ne znam, njegova jeste pjesma, ali ona se na tom albumu piše od te godine, ovo je 78. ljeto, a od, e to mi je velika enigma. Ali ja znam da je dao zato što sam ja čitala i rekla ovo je za Čolu. Znam, čitala sam s ti njegovi rokovnika. A taj album Čolin je izašao kraj 77. i početak 78. E to tačno. I na, ali, on, ali ja mislim da je to reizdanje bilo pa da su tako pisali. Jer ja ne mogu jer ja znam tačno kad je čovjek dao papir. Evo, ili, ili je bila neka druga Možda pjesma. je neka druga pjesma. U ja pitanju. možda je neka druga. Ne znam u čemu je to, sam baš mislila ću ovo mm. pitati, a znam da su imali više reizdanja i dopunjavanja neč, nekoga, nečega. Ali je prvo izdanje izašlo sami kraj 77. godine. sami Dobro, onda smo te pare trošili mm. U Splitu. <laughs> Zam da, da je čekao, znam da je čekao neku lovu Ono lovu da dobijemo idemo mm. na more, to je tako bilo. E onda je poslije mora, uh, Boris se vratio tamo i susreo dečke i napravio riblju Jeste iz grupe SOS i yes, napravio s njima I naravno, ja sam isto otišla tamo i išla sam na sve probe kod Rajka u podrumu. Rajko je imao Rajko je Gitarista. Kojić. Kojić, rajko Kojić, gitarista i bio je vicko i bio je ovaj... Miša Aleksić ja i kasnije je došao Bajaga. E, e, sad, nije bilo odmah bajage ja, ja, on je znam. malo kasnije ne, da, došao. Tako. On je tad gimnazijalac on bio. On je bio, pa išli smo, ja sam išla s zborom u tu gimnaziju gdje je Bajaga, ali ga nismo našli da ga, da ga, ovaj, dovedemo na probu. Ali mm. tad ga, tad ga nisam, ja sam ga poslije u, ovaj, upoznala kad je već došao i dan danas sam ja s Bajagom, ono, mislim, mi misli, se misli obožavamo. Mi on gdje idemo na koncert, ja uvijek idem, mi smo baš ono velika raja. On je jedini čovjek kojeg sam ja pitala da mi napiše pjesmu. Ja nisam nikog pitala da mi napiše pjesmu. I on pjesme. napisao? Nije. On meni rekao, ja zupo ne mogu, bre, ne znam ni sebi da napišem, onda izbaci haos pjesme. Pa sve laže. <laughs> Nije on nikom da <laughs> Nikom ne... <laughs> ne rekao mi je Goran, ono, Zu, najbolje ti bilo traži od Bajage, on ti je najbolji. Jer pa njega, Goran jako cijeni O To je ovo poslije sada, mm. jel? I on misli da je, mislim, on jako, jako cijeni Bajage. Baja ga, jeste on je monahak, tekst i pisac, nema govora. No. I sjajan je lik. I ovoga, ali eto, uglavnom sam ja sudjelovala u, to, u tome ribljoj čorbi, u nekim na, neki nastupi su isto bili. Bio je jedan interesantan nastup koji nikad niko nije spomenuo. A to je u domu omladine je bio, kad je Bora prekino, je, je već sa ranim mrazom, mm. ovaj, sa Đoletom, onda su njih dvojica nastupile, znači, o, izašao je Bora ovdje, mi smo vama stajali, a Đole je bio s druge strane. On pije vodu, ovaj pije pivo. Ovaj, ne znam, mislim, sve ono ovaj mm. puši, onaj ne puši, onda se oni prekucavali sa tim pjesmama. I e, to je meni bio najbolji koncert koji sam ja u životu vidjela. I nije zabilježen nikad. Nije niko nikad ne o tome pričao, ali je bio ali stvarno bio koncert mrak, a njih dvojca i jedan protiv drugog naoštre ko mm -hmm. išta. I uvijek su bili, nisu se nikada oni nešto puno volili. A ova dvojca je stvarno. A vidim, te 78. godine nastaje i Mirzino Jato. Ali kako nastaje? Vi uđete u studio da otpjevate back vokale, a izađete iz studija kao band. Nije tako bilo. Ja sam čuo da je ono kad ste snimali da nije vam baš bilo, da, da, ne, ne, da vas to, je bilo nismo, premalo is... i da je Borota rekao no. da vi morate da, da budete prisutni na toj pjesmi, da. ta ali dva ženska vokala. N, ali, ali nismo izašli još kao band, mm. to će još. Znači te iste 78. je meni Mirza pokazao tu. Mm pokazao kazetu mm. ja čula, jel? Jer ja sam mm. već s Marinom mm. ovo sve bila, jel tako? Ona već piše dalje pjesme mm. svima. I ovoga, i onda sam ja njemu, mislim, zvala Marinu, oćeš li pisati za jednu mogu mog pjesmu? ona je rekla, bom, kako da ne sam pošalji, mislim. I tako onda je mir za njoj pošla, dala sam adresu, on je to dalje, mislim, poslo. Ona je vratila tekst i mi smo onda išli slušati uz tekst ovaj ono, gledat ma fanta, to meni je to bilo odmah, ja sam rekla Mirza, ovo ti je mrak, stvarno dobra pjesma. Mi smo tad, Mirza, ja smo tad bili prijatelji, jer se ja mm. zabavljam sa Borom Đorđevićem, to je bilo. Ta ste se već razišli. Ko? Mirza i ja. ja Mirza i ja smo se razišli onog trenutka kad sam ja upoznala Boru Đorđevića. E. e, to je bilo tako. To je bilo još ranije. E, zato, da. onda sam ja nekako se stvarno osjećala krivom, pa sam mu htjela uvijek pomoći. I onda sam mu na taj način stvarno da mu pomognem da nađe neku svoju pjesmu, jer je baš što on mm. o tome. Ja recimo nisam nikad, mislim ja nisam bila... Tako, ja je sad maštala da budem pjevačica, da imamo, nu, nu, nu. ja sam maštala da budem ekonomista, da ja svoj radim, svoj posao i ovo, a pjevanje je bilo uspilo da ja mogu zaraditi, a i bila mi dobra zabava. Mislim, nisam ja bila onaj koji je to toliko ludio za tim. Ali ma teško je to bilo, mm -hmm. nije to bilo tako jednostavno. I, ovoga, I onda smo išli kod Borate u studio, a Borata je imao studio u, u, u to doba u stanu Ipeta Ivandića na Dobrinji. I tad je u stvari Jasna Gospić je sa mnom, nije pjevala Gordana Ivandić. Ja da, to mi je Jasna rekla da, kad je, je bila u, ja, ovdje u, ja e, je Ona je pjevala sa mnom jer, je Mirza, jer se ona zabavljala sa Edom Bogeljićem a Mirza je bio u to doba uh, je ona otišla valjda iz, o, iz ambasadora i zabavljala ne. se s da li je nešto da. I onda je Mirza našao nju preko Ede i on je nas opet spojio. Mislim, tako sam se ne. ja spojila s Jasnom Gospić, jer mi ćemo onda, kad je Gordana otišla pjevati bek vokala i pjevati svašta ne. i tako. Mi smo se onda počele družiti. I tako smo mi došli u studio kod Borate i snimio je Mirza svoj vokal i mi smo onda samo snimili ono na refrenu, apsolutno moj si broj to, bez, nema, o, i to je boro pustio kaže slušaj stvari ovo, ovo ništa ne valja, ovo je dosadno, <laughs> a on hoće da bude Mirza Alijagić da se zove, jel? I ovaj kaže, pa ono, slušaj i on, pa isto mislim, fali tu hmm. nešto, jel još. I kaže, borta pomeni ovo dobro, da, jer Borota uvijek imao te klikere, jel hmm. te, ovo da, kad ti kaš apsolutno tvoj da žene, ka, da one otpjeve, da odgovore, apsolutno moj, mislim, hmm. u tom stilu, da, da se to pjeva. I on se bunio, ma jok, ma ja to ne bi, jer ono, dok ostane, ostane sami glasovi, znači, ne, mislim, kad on pjeva sam, ne valja, jel, o, ovaj, on se bunio da ne bi i tako, međutim, onda, ba, morate kažem, da je što fali da probamo, pa ćemo vidjeti, hajde, i on to, ja, ja to stvarno, pjevamo te odgovore, tako, ono, odlično. <laughs> ne možeš reći da ne valja, mislim, dobro. <laughs> I kaže, i Mirza sam priznao, ali nevoljno, kaže, dobro, nije loše. I onda je Mirza to je uzeo snimak i nosio je prvo u Odbili disk... vas i diskoton i jugoton. Jest, u diskoton je prvo odnio. Kod Vuje je dao i Vuja mu rekao da je to grozno. Vuja je i mene odbio isto prije, jer sam imala par pjesama, mm. isto po, poslije jata sam ja njemu odnijela demo pjesme, on rekao da tu ništa ne valja, da nemam pojma s pjevanjem. Mm. <laughs> Stvarno, to je mm. joj meni rekao. I um, ja, ju, isto rekao, mirzi se, ono, kao šta, ti? ovo je ništa. Onda je on odnio tamo gdje je bio Jugoton, i oni su isto rekli, ja mislim da je on još nekom u Zagrebu preko Zeleta da je slao, da je isto bilo odvijeno ova, o, isto Suzi možda. Suzi, da, da. Ja mislim da je bilo sve. I onda sam i on, ono, bio očajan i on kaže, ali normalno onda ti opet potegneš Marinu tu Opet tzakom. ja Marinu, yes, kako Ja kažem, idi čovječe kod Marine, jer ja sam već vidjela koliko je ona u sve uplivala tamo. Mislim, u, u svemu, već je ona u toj organizaciji Beogradskog proljeća. Ona je non stop po televiziji. Ona sve zna, ona sve, sve zna, ona je uvijek sve znala. Sve, Marina je bila vrlo vodeća u, u, u čitavoj ovaj, u muzičkoj industriji u Beogradu, jako, u popu i u narodnoj muzici. Ona je tu bila vodeći, vodeći lik, Ona je ozbiljno, znaš, sve živo znala. I on se spremi, boga mi, ode u Beograd kod Marine i oni odmah odu u PGPRTB i, i tako su oni to slušali tu pjesmu i još je dolazilo tu i onda mi je, e, i Mirza sam mi je rekao, a i Peca Popović. Jel koji... Peca Popović dao ime Mirzena, Da, ja da jer, jer ja to znam, Mirza sad tvrdi da je on dao, ali mislim nije dao, dao je Peca. I, I kad je Peca sad promovirao knjigu u Puli i u Zagrebu, ja sam išla oba dva puta i ovoga smo se, da se družimo i onda sam ja baš to s njim ja prilazim peci, ovo moram ispričati, ja prilazim peci i kažem, peca, znaš, ja sam zuzi, ono, mirzino jato. Kako bre, ne znam, zamalo moja snajka. Kaže mi, kako tvoja snajka? Kaže, pa Bora, ja smo dvije sestre djeca. A joj, rekao, znam, oni su dvije sestre djeca. <laughs> da, on, kaže, moja snajka, stalno mi uče snajka, se. I, ovoga. I tako, da je onda uh, je peca, pošto je Mir htio, oni su rekli, ovo mora biti grupa, ne možeš sam, mislim, nisi sam, moraš imati još dvije cure. Oni rekao, ma ne, on je to odbio, jer je on stalno htio da se Mir za Alijagić, kakva grupa. I onda je Peca rekao, pa zovi se onda Mirzino Jato. Zovite se Mirzino Jato, ima tvoje ime. I to je bilo to to je bilo pravo, to je bilo sjajno, baš sjajno. I onda Nađeno je, rješenje. Jeste, i onda je Marina našla dvije djevojke koje su, nisu znali pjevati, nego su kao nešto plesela, loše su one to i plesele i Mirza se s tim pojavio na Pop Ekspresu ili tako to nešto jednom i to je bilo, o, Minimax je uzeo pjesmu, Znači, još prije, to je još prije, prije brene, na lupo je tup, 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 apsolutno tvoj bilo je svake sekunde i svi su bili ludi. Za 15 dana su svi poludili za apsolutno tvoje. I Mirza mene zove i kaže, slušaj, ja imam deset ponuda za nastupe, ali ove ne znaju pjevati. Da li bi ti goca htjeli da sa mnom, pošto nas dvije, jel ono, da pjevate, jer nas dvije pjevamo, ne radimo, mislim, nismo zaposlene, nemamo ništa drugo. I ja kažem, ok, vidjet ću, pitaću ono. I mi smo imali prvi nastup koji je organizovao naš, ovaj, kako se zove, Branke Sovlić, muž. A, Paja. Paja. Paja, Paja, je napravio, vatrenom poljepcu je napravio hmm. koncert u Pink, Pinkiju, u Belka dvorana, vatreni poljubac i Mirzino jato. To je tako bilo dobro smišljeno, a mi imamo samo tu pjesmu, imamo s druge strane ono Duška Trifunovića mm -hmm. pjesma, ovaj, ono je dušu, mm -hmm. tekst Duška, Duška Trifunovića, što je s druge strane apsolutno tvoj. I nemamo ništa više. Mi smo... ja mislim jedno 12-13 puta pjevali apsolutno tvoj, mi nismo ništa drugo pjevali. Samo I to. publici nije smetalo. Publika je bila luda. Ja mislim da su oni više do zbog nas nego zbog vatrenog poljupca, ne smijem to mići reći. Ali vidi, taj single, Uh -huh. Da se pravi nekakva lista najlošijih omota singlova svih vremena na ovim prostorima Bio bi u ozbiljnoj konkurenciji da bude pobjednik Zbog ovakve ruke <laughs> Ma, Mislim, tako je neugledan nekakav <laughs> omot Pa to je sve bilo jako onda na brzinu, evo kako sam ja ispričala Znači sve se dešavalo nekako, mislim, spontano, ali se je opet nekako uklopilo Tome se radi, baš dobro se uklopilo. A jeste li vi tada ciljano išli na to da budete domaći odgovor na Bonijem? Ne, apsolutno. Pa sad kažem, Mirza htio da bude Mirza Alijagić. Ali se poklopilo tako A da su se vas poklopi... svi upoređivali svi i muzički upoređivali, i sa da. imidžom sa Bonijem? Svi su upoređivali, ali mi nismo ni slučajno na taj Bonijem, jer u Bonijem, to je poslije tio borota, mm -hmm. jer kad je došlo, kad smo snimili ovaj drugi singl, Uh, normalna stvar, jel ono, čabrija i to, onda je i i svi su stali, jer teško je sad naći takvu pjesmu da pjeva bas, mirze bas, prekrasan bas, on to pjeva. Ali, a vam imaš dvije cure koje pjevaju odlično. I onda je bila, bilo govora da idu sada pjesme da mi pjevamo, onda manje. To nije prihvatio ni slučajno. Ali je morao jednu prihvati od Enca Lesića, pazi ja bi druga da me mazi što smo bili na šlageru. 80. 80. E tu pjesmu svu pjevam ja. Mislim, ja Branka je vrlo malo pjevala, tu je meni Enzo Rastego, ono, kao, on je to napravio, mislim, pjesmu, ono, ogro, ali prekrasno otpjevano, stvarno dobro, mislim, baš dobro, dobro, dobro sam ja to otpjevala, majke. A, a izašao i album, vi ste na omotu, aha. a samo ste dvije pjesme otpjevali na tom albumu, apsolutno je i normalna stvar. Da, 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 aha, to je, pos, to je izašlo, to se pravi, to, to je izašlo poslije kad smo goca javati jest.. da. A ovo, a ovo, je bilo na šlageru sezone 80-te, ovaj što ja, ja pričam, pa druga ja. da me mazi, ali Enco uzeo previsoku intonaciju mirzi. I on nije mogao pjevat, to otpjevati. a sve bilo snimljeno. Tako da sam onda ja otpjevala pjesmu. E to je bilo tu, tu, on, tu ploču treću. Nikad mirza nigdje ne spominje, niti postoji. Znači, zato što je zato što on ne pjeva to njemu nije ali on ono ja to... ona, ona postoji zvanična diskografija i naravno, sve naravno naravno yes. ali mislim u njega nema te mislim ono <laughs> zato što ja pjevam a on samo malo pjeva on mene prati ali a ima... to je bilo na šlageru sezone 80 80, i tad je yes. i tad je nije tad još, već nije bilo gocetu a, tu nije bila goca, tu sam ja dovela Jadranku, ja dranku, moj, moju ovaj, kumu. Moju kumu sam ja dovela da, da sa mnom pjeva. Radili smo neke malo, jer sam ja opet pristala i moj puno turneja Mirza i ajde, pristala sam da malo još otpjevamo nešto i tako sam nju dovela i onda smo radili tu ploču i vrlo brzo sad poslije toga ću i ja otići, bit će gotovo. A ovaj drugi singl, normalna stvar, Aha. sjećaš se omota tog singla? Imamo ste neki najlom preko sebe, jeste bili goli ispod toga? <laughs> Sve troje. <laughs> ja, ja, da, bili smo, nismo imali mi grudnjaka i Mirza je bio go, do, do pojasa i imali smo ovaj najlone, oni je samo je, su probili rupu jednu i da smo navukli najlone. Pa bilo je interesantan taj, taj meni interesantan isto taj, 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 taj omot. I taj bi bio konkurso za najgori. Mm -hmm. ba, ba, što se tiče, apsolutno, puno ljudi je pisalo da je to najgora pjesma što je ikad izašla. Mislim, to ima jako puno od ove. jeste čula obrade te, te pjesme? obradu, mislim da, i, da sam jednu čula obradu. A, Ove modelsice iz Beograda. Modelsice, e, znam ja glavnu modelsicu. Ovaj, kako sa mnom, je tebi to zvučalo? Ona bila sa mnom na farmi, ta mm. glavna modelsica, znam i sve. Pa, pa ne znam, mislim, mm. ono, to, ne znam, nije ni to mm. loše, ono, mm. tako, nije toliko loše, ali mislim, ono, dječeš pored mirnog glasa, mm. ono, mislim, fantazija, on je fenomenalan vas. Ja sam išla s Mirzom na na ovaj... U Omiš, jer tamo se dešavali, dešavali ove klape, su pjevale u Omišu. Možda je bila jedna treća godina je ne znam mm -hmm. koja, kako je osnovan Omiški festival klapa. I u Bihaću je bila klapa Bihać, gdje je pjevo i Mirzin brat, koji je rahmetli. I on je isto pjevao basa prekrasno, ali ipak Mirza bio taj bas veliki. I sad, pošto su oni kao klapa išli tamo, onda sam išla i ja s njima. I ovoga... I tada je bio direktor od Džibonija tata. Oni bi direktor, on je s tim bio, mislim Džiboni je tad mm -hmm. bio mali, jel? Nije bio mali, bio onako i on je nešto već nešto pjevao. I, ovoga, I kad bi i Mirza je proglašen za najboljeg basa, on bi sad kad je god bila klapa bihač, on je bio najbolji bas. Jer stvarno, onakvog basa, onakvog glasa, to zaista je to je čud, mm. ogromno čudo stvarno da se na ovim prostorima jer on ima prekrasnu boju i prekrasan veliki okrugli glas stvarno prekrasno šteta da, to nije ško, da se nije školo, bio bi svjetski bas, po meni ja mislim I, Ali eto tako je to nije, nije se tada to školovalo kod danas mislim i on je bio oni su njega na ramenima nosili samo zato što jer je njima važniji taj bas da je tako dobar nego tenor, jer tenora ima, a basova baš nema. Tako da je to bilo meni ono nešto ono fenomenalno. A još jedna priča je vezana za šlager sezone, ali ona je 87. ili 88. Neka legenda kaže, pa ti ćeš mi reći da li je tačna, da ti u studiju u to vrijeme raspjevavaš pjesmu Almijek Mečić, pjesmu Majke mi, a da u studiju ulazi slučajno, Bregović, čujete i pozovete da snimiš bekove na novoj ploči dugmeta, je li tačno to? Jeste, pa kako, je to? ja ne znam, ja to nisam, ne znam da sam ja to rekla. Ili sam možda, ne znam, kako znaš da sam raspjevala pjesmu, baš jesam. Ja sada kad ono, ja ne mogu, mislim, to se baš tako poklopilo. Stupar je imao tu pjesmu za Almu, a ta pjesma je bila više za mene, mislim, mm -hmm. što se mene tiče. Boban je napisao, ali stvarno Lijepa je dobra pjesma. pjesma. To je dobra pjesma. <clears throat> I onda sam ja trebala da napravim taj uvod sa ladaricom, malo mm -hmm. sa tom seljačkim, kao, samo da, majke mi najviše sam ga voljela, recimo tako mm -hmm. malo loše, pošto već kripi mi glas, Aha, malo. Ajde, ajde živio. I trebala sam otpjevati taj uvod i trebala sam, a ona nije snimila pjesmu. I onda super kaže, ajde ona i posnimaj te, ono, sve da mogu lakše otpjevati svu pjesmu, da mogu lakše otpjevati i terce i sve što treba po refrenu. I onda sam ja to, možda je bila više intonacija malo, da, nego ova moja, ali uglavnom imam ja taj glas, taj ladarski, taj seljački, ima to i u meni, ja imam tri glasa. I tako je, o, sam ja to pjevala i trojalo je to, jer to je ono bilo još, još analogno gdje se snimalo, jel? O, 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 ovo, pa ovo, pa pona pa mislim, svašta nešto. A Brega je u, ušao u studio još, pri, još negdje na početku skoro, da je on došao i on je, ja sam njega vidjela kroz, taj, kroz veliko mm. onom starom tamo studiju, mm. onaj veliki, veliki je onaj staklo, staklo baš jeste, ogromno. je jeste, koje dijeli režiju i studija, jeste. Jeste, jer je, jer je u tom, to je ogroman je studio jer u njemu je orkestar čitav mm. snimao, znači, pa da se vide. I on je tamo sjedio čitavo vrijeme dok sam ja snimala, ja sam, moglim, tu potrošila jedno, dva sata, jer treba to otpjevati sve. ne Nije ko danas otpjevaš malo pa te ponove, nego sve pjevaš. I kad sam ja izašla iz studija, on je već bio pred vratima. I ono kaže, zu, hoćeš li mi pjevati na ovoj ploči? Ja ono gledam, mislim, ja šta ću mu ti ja, odmislim šta, <laughs> Kaže ja <pohoću. laughs> Aj, mislim, ajde, ono, mislim, zaborav će čovjek. I tako stvarno, ono, izmijenjamo telefone i on mene zove, ja sam se uporavljala od teške anemije, bila sam na, na Igmanu u hotelu. Neko vrijeme, a dok, kad se to snimalo, to je bila jesen, ja mislim. Jesen 86. 86. I šeste, da, yes. ovo je bilo sedam je bilo koncert, da, da, da. I onda smo, ja pjevala je ja Amila i pjevala je još jedna djevojka, i ja Amila. I sad ono, ali ja mislim da je ta nešto pjevala, pa nije bila, nema pojma, neko bila. Ta djevojka mislim da je nešto iz Amerike bila, prijateljica neka, Goranova. A ne, ne, to a, ona, ona, je pjevala kasnije došla na turniju, e, jesu, jesu. A ovo je pjevala neko, neko drugi. I ovaj, ali kad je interesantno je bilo sada, pjeva mi, ono, on je već to snimio, je on, ali nije Alen snimio. Ali mi imamo taj solo. Noćas je ko benica, pun, mjesec iznad Bosne. Tako je trebalo pjevati i, ovaj, I mi smo to same, nema još on teksta, mislim ono kako ide kod Gorana on nema teksta I, i mi smo to ono pjevamo Jaja Mila i onda kako je on ovu kako je to skonto oču Lubenca ko mi sad mi, a mi ne znamo da on sluša tamo, sad mi ogovaramo taj, taj te, mi tračamo, taj tekst i ovo oču Lubenca i Bosne, ba, ba, jer on nas nešto vraća pa terca, pa ima, mislim, tu dok on je ono namjeste, ali on sve sluša da mi priča, ono, da, ba, sve sam čuo. E, onda dođe Raka, nam donese ko pravi konobar na bijela bijelu ono donese tacnu iz onoga tamo kafane, kako se ono zvala kafana. Ma ona je mm. što smo svi išli u nju. Mm. Mm. Ne mogu sada da se sjetim na jedna kafana, ma svi smo sjedio, mm. sjedili smo tu, odmah kod radija je bila. I onda onama sve živo mm. to donese na tacni svega, naravno, Jackie obavezno i tako mm. to. E to je bilo jako lijepo, stvarno nas, su nas pazili. Pazili nas jako. Ja sam čuo još jednu priču koju naprosto ne mogu da povjerujem, ali ti mi reci da li je tačno. Dobro. Da je Brega zapravo vozio kombi kad ste išli na turniju. Pa da, pa je, je. Bio je kombi koji je... Ovaj... I da je bio samo za članove benda. Da, samo članovi benda i cure i ništa više. Nije niko više išao. On, jer on je nekako nikad oni ni da ne voli koliko ja vidim da idu da idu žene da idu o, ne znam mama tata pratnja, Pratnja. On, on, on to nije prije volio, pa ja mislim da je on ovoga da je on jednom otišao kad je bebek doveo jednu žensku. Da to sam čula u, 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 od, od njih. Pa eto to je Bebek potvrdio ovdje A je, u podkastu. E, e, da je, da, jer on to ne voli, on to nije nikad volio. Ali nije da onda... sam baš vozi tu... Pa da ne, mm. imam pa ko će voziti. Znači mm. <laughs> on vozi. I, ova, I onda smo i mi bile u tom kombi, ali to je bilo krasno stvarno, nas tri i njih koliko je bilo, pet, šest koliko je njih bilo sa... sa... Pe, sa, lazom sa lazom šest, eto to je taman bilo i bilo je to jako lijepo. I to je meni bilo super, mislim, stvarno dobro. Pa i ovdje u sarajevu kad smo išli na koncert, on su došli po mene i bili su isto, ali nije Goran tad vozio. Mm. Tad je neko, ne znam ko je vozio, neko je vozio neki kombi u kojem su oni došli po mene. Možda, ili možda nismo svi bili tada, mm. mislim da je bio manji kombi, ali je bio Goran. E, tad je on vodio džinanu. Evo, to je prvi mm. put da sam ja vidjela da on negdje nekog vodi, vo, vodi onaj bila na koncertu. Evo, stvarno je istina to da on ne voli to. Ali ja se slažem, jer to je ja kad sam na ovih sad godina zadnji pjevala Alen Bebek Tifa, pjevala sam to pet godina. Pa on, oni se više, svaki ide svojim kolima, svi vuku svoje žene, djecu, o, ne znam, ro, roditelje, ujake, tetke. Ekskurzija. Pa da, ali ne znam, ok je ako slavimo novu godinu, onda je u redu, jer smo jednu, jednu smo pjevali u baru, a jednu smo pjevali u opatiji. Pa dobro, onda je u redu da dođe nijel neko ali da se stalno vuku te žene i djeca, to mi baš nešto ne znam. Promašila si one povratničke koncerte 2005. Ona koncerta, ali si zato kasnije nastavila raditi sa Alenom, Bebekom i Tifom, kad su njih trojica nastavili zajedno nekoliko godina. Kako je iskustvo to bilo s njima? Pa iskustvo je... Fantastično. <laughs> <laughs> pošto svi živi znate, ja sam nešto vas da u sredini nekoj. <laughs> pa ne znam, oni su dosta imali te netrpoljivosti između sebe, ono što bi rekao goren zato što svi zapišavaju iste čoškove. <laughs> pa ja, otprilike mislim, ono. ali ne znam zašto, zato što je stvarno su imali dobre honorare kad smo to radili i bilo je puno publike i bilo je fenomenalno jako, jako lijepi koncerti, sa takvi, takva tri pjevača da mislim, ne znam da li će se oni više sastati, ali stvarno su pjevači fenomenalni stvarno, ja sam bila njima, rekla ja bi vama džaba pjevala, samo me pustite da sam s vama e, <laughs> jesi je li pjeva. čula da će biti ovi koncerti koji će obilježiti 50 godina Bijelog dugmeta priča se o tome, u veliko da će to biti neka rock varijanta i hoće li sada brega tebe zvati ili će ostati na onim svojim bugarkama Pa ja to ne znam, stvarno ja to zaista ne znam, ali ja bi volila da me po, da pozove, <laughs> rado bi došla, jer mislim da neke pjesme ipak dugme i dugme. Mislim, mm. dobro sad, ako baš ide pravo dugme, onda... Pa najavili su da će to biti rok dugme sada. E pa to, o, ne mogu one pjevati to. Mislim, slušala sam ja, bila sam na Bjelašnici, mm. Ovaj, kad, su, kad su pjevali baš kao bijelo dugme ali one te bekove neke mogu nešto mogu, ali one uglavnom ne mogu to te, te iznijet bekove ako mu trebaju, ali dosta goran pjeva on se dosta izbiriko u pjevanju mm -hmm. u, on sad pjeva pravo da da to sam baš rekla jer <laughs> <da> <laughs> dobro pjeva <laughs> da se dobro izbiriko <laughs> ja sam čuo da imaš sa te turneje Jako puno videomaterijala. Jesi li ikad snimila te njihove netrpeljivosti, svađe, ima li toga na tim ima, videomaterijalima? Ima, naravno, naravno da ima. Pa ne, oni su na kraju meni, ka, za, zato sam ja otešla. Ja sam otišla prva s te mm. turneje. Prije ja sam njih napustila. Mm. <laughs> zato što su mi zabranili da na scenu nosim, ja sam imala kameru sa onim malim mm. trakicama. One male što mm. su bile u to doba, nije bilo telefon pa snimiš ali je i nosla sam tu, a telefon je bio da se može snimiti slika, nije se moglo snimiti video u to doba. Bili, bili su so ovi mm. te, telefončići isto počeli, mm. da se može uslikati. Ja sam već selfije pravila mm. kad nije ni bilo selfija. A isto sam pravila i sa kamerom dosta selfija i nosila na scenu i slikala tamo ili ja se okrenem slikam ili ja, ja, ja mogu da pjevam i da slikam i da se gledam, ja sam takva. I to njima nije se dopalo, no, pogotovo Bebeku, on je, oni su onda meni to ukinuli da, da ne mogu nikom ni dati kameru jer ja nekad dam da me mm -hmm. neko slika gore kad pjevam i, i, i nemo, a nisam smjela ni nositi e to mi je bilo jako teško tako da sam ja poslije ovaj tuzle imali smo tamo veliki koncert u tuzli na onim jezerima ja sam njima rekla ja to ovo mislim meni više ne treba odo ja na koncert čolin pa ne znam nisu oni baš nekako se ni prema meni stalno mm, ne znam imate jednog, jednu mm. tu ženu sa mm. sobom mislim mm. Oni nekako nisu baš puno bili da, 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 da me paze, kao, kao što me Čola pazio recimo. Mislim da me paze, znači da ne možeš ne me zaboraviti, ostaviti me u hotelu. Ne možeš me ostaviti na sred Njemačke iz nekog kombija pa će doći ovaj drugi, pa da me o, o, iz Alen će me ostaviti na sred Njemačke da dođe kombi od, ovaj, od ovih muzičara da me pokupi. I e to tvoj krajišnik, zamisli. Pa da, pa recimo, ili ne znam, bilo je, zaboravili oni mene zvati na tonsku probu, mislim, jer treba da me pozove, da me neko da me zove i da s njim idem negdje, je nije to tu tonska proba, jel? Ili nemam svoje gardarobe, a ja se preslačim. Ja sam, znam, svakom koncertu imam Lanci, folovi, ja sam pravo full kako treba, jel tako? A one baš ono nisu, oni su onako, l, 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 onako misli, ležirno. Ja, mogu i putovati u tom pa pjevat nije važno. A ja nisam, ja sam pridavala puno važnosti, stvarno. Hoće li ti snimci ikad biti dostupni javnosti? Pa evo, ja, ja ono, bi volila nešto <laughs> jer kad bude, jer nema niko tako njih trojicu kao što ja imam. Jer onda, onda, kad je, on, onda je, znači ja sam njih napustila, onda ih je napustio bebek poslije. E onda su, pošto je bebek počeo sam da pjeva, sad, ne znam, sa, počeo da radi koncerte sam, napravio ben, e onda su se Alen i Tifa udružili zajedno, ne znam koliko to znaš, to je još bilo. I onda su mene zvali, ajde uh, Zuzi da nam pjevaš, da ovaj, pravimo koncert i radili smo u gom, tri, četiri koncerta u Zagrebu, jako lijepa. I o, e, tad su oni mene tek počeli da gledaju kako treba. Znači, evo ti mikrofon, izađi naprijed i otpjevaj Ederlezi. Pa će Alen otpjevati, znači ja jedan dio, tako se pjevala uh -huh. na koncertu, ali ja sam uvijek pjevala tamo kod bubnja. Ja sam kod buvnja stojala i pjevala je Derlezi. Jedino me bebek na loše vino, na drugi dio bi izlazla i pjevala onaj srnački glas. Mm. Stvarno sam to preljepo s njim pjevala. I to mi je baš bilo lijepo, bebek me izvodio, ali mislim nije mi se dalo, ne, ne, ne tražim ja njihovu, nego da imam svoju gardarobu, da me se obavijesti, ako ima negdje da se jede, da mi se kaže da i ja imam jer ja sam sama, mislim neke te sitne ovaj stvari i jednostavno eto. Tako, tako, to nisu baš oni tu bili, nego me ono zaborave negdje. <laughs> Rekla si mi na početku ovog razgovora da si ti prije svega pop pjevačica, da nisi rock pjevačica. Ja mislim da sam. Si... Međutim, da li se sjećaš da si radila sa jednim pravim heavy metal bendom, grupom Legija iz Zagreba, 87. si radila? Odakle ti algo. znaš to? Kako je to? Dakle, ti to? Yes, Jeste, sa Legijom, sa, oh, oni su bili opasni, oni su, oni su snimali kod enca Lesića, jer ja kad sam se Sencovu poznala u Splitu mi smo se počeli masovno družiti i ja sam puno išla u Beograd kod enca u studio, znači ja sam bila ona, ja prvo sam mu pomagala obijanje kad je on pravio studio sam ja njemu Studiju druga maca. Druga maca, Bora i ja smo mm. šetali, jer on Borin prijatelj, mm. mi smo šetali, a on onako ima onu kapu i obija zidove i sad ovaj, šta radiš obijom, kaže, ajde da pomognemo čovjeku i mi uđemo i njemu pomažemo, mislim ono. I onda sam se ja s njim tako fino dru, družu, jako smo se fino dru, družili i kad on više, eh, on i Bora nisu se neko mm. vrijeme to družili, pogotovo dobro to mm još malo od prije rata i ovo poslije nismo se ni ja družila sa, sa, njim. Ali ovaj do tada, pa je Bore je posvetio Enci, on je njegov BMW, to je Encilesić. Lesić. Na drugoj strani Lutke se nalazi ta pjesma. I, ali tad smo se baš onako družili. Onda sam ja nastavila da se družim sa, bo, sa Encom, na zborom, nisam se više družila, nego sam se družila sa Encom i ja sam stalno išla, on bi recimo pripremio ako radi nešto za neku prestavu, muziku, ako ima, on je radio jako puno prestava, filmova, ako neko nešto pjeva, ima, treba back vocal, onda bi on mene uvijek zvao i tad sam ja to pjevala. Tako je bila i Legija, pa sam se s njima upoznala i onda sam im pjevala na pakleni stroj, ili tako? A, e, to vidiš. Nešto. Je, je, pakleni stroj, da, da, da. Vid, si. Vidim se ja u, u Zagrebu, smo susjedi, su, e. tamo stanemo blizu. Ali još jedan Ljuti roker, teški roker je bio bitan u tvom životu, Milić Vukašinović. On ti je napisao sve pjesme za tvoj prvi album koji je bio folk album, ali izašao totalno u nevrijeme, tamo negdje pred krajem 1991. godine, ono kad niko živ nije objavljivo. Yes, to, to, je sve tačno. Pa Milić je ovoga, mene nazvao i rekao, ja sam te godine nove pjevala, ne, ja sam pjevala sa Safetom Istojićem i Omirom Pobrićem, Tezge, jer je Safet jako volio po Njemačkoj i ovdje po Bosni, po Srbiji, na tim lovačkim večerima. I Safet je jako volio što ja mogu da otpjevam i zabavnu pjesmu, da ljudi plešu, jel? a mogu otpjevati narodnu, i narodnu, mogu otpjevati ove sve ove moderne što su to bile narodne i mogu, mogu otpjevati bilo što, mislim šta god hoćeš, tako da je on mene uzeo, ja sam bila dio benda njih, mislim njih, mm -hmm. ono. I to smo hodali, puno, puno imali turneja. I on je meni onda namjestio tu baš dobru tezgu o, kod Kića i ja sam zaradila to za tu novogodnu 15.000 e, maraka. Što ja nikad mm -hmm. u životu nisam zaradila. To mi je najveći honora što sam ikad zaradila 15.000 <laughs> <hiljada> maraka. <laughs> nisam mogla vjerovati. Sano mi je Kić baš onako dobro pripazio. I Pošto sam ja te, te pare imala, E sad ja ne znam da li je možda i on i saznao, vjerojatno znao da sam pjevala. Pa sam. Mm. On je onda mene zvao i rekao, slušaj Zu, ti pjevaš sto godina, nemaš ploče, nemaš pjesme, nemaš ništa. Ja imam čitavu ploču koju sam napisao za Hanku, ali ona je neće. Pjesme, sve. Evo ti, ne moraš mi platiti ništa. Mislim, Mića, koji sve živo naplaćuje. Ne moraš mm. mi ništa platiti, ni muziku, ni tekst. Samo plati studio i muzičare. Evo, kaže, baš bi ono htio da to iziđe. I dobro, kažem ja, ok, hoću ja, koliko, to, koliko je to para, pa kaže, to ti je negdje oko deset hiljada, nema problema. Mislim, sve skupa bi mi, koliko bi bilo. I onda smo mi to radili, prvo on sa mnom vježbao da me nauči kako to treba, jer to njega, mislim, on, on ima tačno treba, kako on, on zamisli te crnog, malo crnogorskog štiha. Ovoga. I onda smo mi snimali u studiju Zora, Gora, ne, Fadila Ređića, ali mi je bio producent Zoran, Zoran Ređić, Ređić. Yes. što je to bilo dobro. Zoran Ređić, producent, Mića sve svira bubnjeve, sve, svira gitare. I da je došao je... još pa Šafirović, eto vratili se čišći. <laughs> to je bilo super. I ovoga, samo, je trebao, samo je čovjek svirao harmoniku ne. i klavijature neki. I sad ja jedan dan do, došla ja u studio kao snimljena neka pjesma. I Zoka men pusti, tu je bilo bubnjeva sve vrste što, što ima, ali sve ono cviru nije bilo tada ovo, elektrika, nego u živoj cviru, prave ne. bubnjeve, pa onda one velike konge, pa ne. onda ove vake, pa one enake, bubnjeva milijarda, gitara milijarda, ova, ona, sola, nema što. Pa kao što, mislim, šta, kako, ću ja na ovo pjevat? Mislim, ono, on, on, ja ne, kaže Zoka, ja ništa ne znam, kako ne znaš ti iz producenta. <laughs> I to je bilo, sa njima mi je bilo divno. Jer smo poslije išli, družili ste i onda su bila pričanja o, o dugmetu, naravno, jest, uvijek, jer je Mića bubno, je, bu, bubnio je na eto baš hoću. Jeste, jeste. Jer tad, da, on je bubnio to yes, u, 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 e tačno, a išao je i u london mm, u london yes. i on je pričao baš to o u vezi tog, tog plagijata mislim ali on mi je, je drukčije ispričao nego bebek mislim ja. drukčije je ispričao nije isto, nije isto ali vrlo je slično <laughs> Ta, to se desilo <laughs> ali eto nadam se da će on biti ovdje pa će to ispričati. E, Pjevaš hoća. li išta s tog albuma sada negdje kad, sa kad nastupaš ovoga. sa ovog Pa ne, ja sad, sad ja dosta u Hrvatskoj mene zovu ako su neke humanitarne ovaj, koncerti, ja to rado odem otpjevati jer to mi je drago i sretnem upoznam isto fini ljudi stvarno i onda ja uvijek njima otpjevam ružicu, on jako mm. vole ružicu. mislim to je njihova na kraju pjesma tu je prekosna. tradicionalna zagorska je, jeste. naravno pa da naravno, on je samo malo posudio od toga, mm -hmm. mislim malo je da, to mu je dalo inspiraciju da napravi tu pjesmu koja je meni fenomenalna stvarno i ja otpjevam nju i onda oni, oni, vole da se da sevdah jer oni mm -hmm. imaju ovi zabavni pjevačica ali nemaju sevdah onda ja pjevam Par se, opjevam par se daha uvijek tamo. Sve smo pomenuli, a nismo pomenuli romske pjesme koje je dobro pjevaš i jako rado pjevaš i objavila si u Holandiji album sa jednim orkestrom koji izvodi romske pjesme. E to je tačno. To je bilo 2002. sam sa Okto Gađe, oni su zovu znači osam stranaca, okto gađe, jer njih, ima, njih je osam u bendu, znači ja sam imala orkestar, osam ljudi, bilo je Cimbalo, uh, ne znam, ona violina prva, druga, ovaj kontra, uh, klarinet, uh, violončelo i mama što je svirao i klavir i, i, i harmoniku. Evo, to su baš onako, bend veliki je bio. I sa njima sam ja u stvari već prije toga nastupala, pjevala, jer sam tijela, ja sam prvo kad sam došla pardon, do, u Holandiju, onda sam tijela pjevati, ne došla nego kad sam Mis, počela nešto da pjevam ja sam mislila to je najviše ima džez klubova pjevač džez ono pijeli, mm. i, to i imala sam ovog našeg jednog momka koji je svirao međutim ništa džez ona dođe crnkinja pokupi kem kol... <laughs> <Kolopato. laughs> <Kolopato. laughs> i kaže ja ne valjam ti vozusi aj ti ono što oni ne znaju što oni ne mogu a to je ove ciže ciganske romske pjesme oni nemaju pojma i tako ja onda nađem taj band, uh, koji su prekrasni ljudi, preljepi. ja sam ih izb izbirala, oni imaju jako puno tih bendova koji sviruju romsku muziku, strašno puno. I ja sam odabrala koji su bili najljepši. Jer svi dobro sviraju, stvarno mm. dobro sviraju. Oni su bili mi naj, najljepši što izgledali. Znači, cura, aha, bas svira cura, koja je cura od ovoga svira vilinu. Svi su oni neki parovi i to mi se isto dopalo, a njih vodi jedan... Pravirom, uh, Nello Mirando, koji je opet sin od tata Mirande, a tata Mirando imao je orkestar i to je bio orkestar od naše kraljice Julijane, ove ne Julijane, nego Beatrix. Nije tvoja holandska. <laughs> nije moja. <laughs> Šta je to sad je njen sin Aleksandar, a u to doba je bila Beatrix i on je, on je bio zvanično, znači Romski orkestar zvanično od kraljice i ovaj je sin od toga svira violinu, jedan mi je falio prst i onda karakteristično svira violinu i on je njihov učitelj čitavo vrijeme, a on nekad isto sa njima malo svira. I oni su radili CD i ja sam onda uradila s njima te četiri pjesme, ali je interesantno bilo to što sam ja išla, u utrahtu sam se ukliznula na onu od, od čipsa uh, jednu, kad sam na, stan, na čipsa, jel? Keps, Kesu čipsa, sam stala od čipsa i odletla u zrak i onda sam ovaj, noga, uh, gležan sam, totalno mi je u liki bio. Uh, nateko, tako da ja nisam mogla uh, Sto, nisam mogla da stojim, jer ja kad stojim, onda ja njima malo, jer sve se uživo svira. Znači, nema, nema ovoga da svira jedan po jedan, nego oni sve sviraju, sve zajedno sviraju. I svi su budu odijeljeni. to je ogroman veliki studij u centru Amsterdama, koji, u kojem se snima džez i tako, romske. Znači, tako. bukvalno se uživo snima. Da, da, sve uživo, ne, uživo se pjeva, sve no, uživo. Ne, ne instrument po instrument? Ne, ne, ni se pjeva, sve se i otpjeva i odsvira sve. I to je to, nema, samo ima tu, ima dva teka, nema više. I od ti će se odabrati jedan koji je bolji. I za, za, za danas i za sutra i preko sutra je ploča gotova. Nema više, jer to je jako skupo. I znači oni su svi odjeljeni sa velikim staklima, a ja sam nasuprot njih, jer ja ipak njima malo dirigujem. Ako ću nešto, jer ne, ne, ne uvijek isto pjevat, mislim nekad nešto ti ide, sad pjevaš pa ti vako. I onda, pošto sam ja tu nogu ne mogu da stojim, ja sam bila na štakama, sam bila, onda oni, šta ćemo, ja kažem lijepo, stolcu, ja ću kleknuti na stolcu, ja sam, ja sam klešeći, sve otpjevala pjesmu. <laughs> I to tako uživo. E, ne, je, a jako su lijepo lje, to ispalo To je stvarno. taj album, međutim ima još jedan album koji smo možda trebali još ranije pomenuti. To je album koji se zove Made in Sarajevo. Aj. Izašao 2019. godine snimila si ga, ali kako nije došao do publike? Pa nije došlo zato što sam ja bila sama. Ne može, mislim, mora, mora se, evo, za sve, za sve mlade pjevače, morate imati ekipu, ekipa je, je odgovor, morate imati vezu, morate imati ekipu. To ili je, nekoga kao što je grada Veljković pa da sve izorganizuje. Pa ili ne gradu Veljkovića da se, pa to je, mislim, taj neko. Znači, mora, ne može čovjek sam to, stvarno, jer to, jer sve je postalo totalno drukčije i sve je bilo ogromno imala sam ja neki tako mali uspjesića ali nije izašlo nigdje prvo na našem beha radiju nije nikad moja ni jedna pjesma bila iako sam ja odnijela sve uredno i sve lijepo posjetila nikada na federalnom je bila zato što je Enver Šadilija radio jednu emisiju on me često zvao i još, još je par njih me zvalo u goste a na beha na radiju nisam nikad bila i nije nikad bila ni jedna, ja vjerujem da ni nema pjesme. Na televizija sam, ma, na televizijama sam bila našim, jer su oni, valjda sam ja interesantna za televiziju, više nego za, o, ove, ne znam, mislim, imam šta da pričam, da kažem, jel? I tako da, jer se morao radio platiti, ovi ostali radi se morali plaćati. Jer ja sam nekoliko tu bila i tražili su mi novce, ja sam rekla ne, kad vam Severina da novce, onda ću dati ja. Nisam tijela. A RSG radio, kad sam im odnijela ružicu, mi je rekao onaj, koji je bio glavni, ovaj, kako se zvao, voditelj, onaj bio vrlo slavan u to doba, on mi je rekao, pa znaš, duzi, mi ne puštamo kavere, ja kažem, jel'. To pričaš meni. A kad Žera pjeva bacila je sve ne rijeku, Što je kaver od, du, od indeksa jer sam ja to pjevala pa znam da je kaver i to još dobrog odmaka godina. I kad to pustite onda je to ok, A Zuzi što pjeva Ružicu ne može. Jednostavno u, u, u Bosni je otvoreno sve za muziku iz Hrvatske i iz Srbije, ali je dosta zatvoreno za nekoga ko nije... Zdravko Čolić ili bilo Dugme ili ne znam, evo, neko koje ima veće ime. Ovo sve ostalo, jer tu sam i ja kao neki početnik, jel? Mislim, bez obzira što nešto imam. Ali ovo ostalo je jako zatvoreno. Ja uopće ne znam kako odavde ih da iziđe, osim ako ne ode na taj show, grand show ili nešto. Mislim, negdje. Ne može nigdje izaći. Na tom albumu si zapravo imam utisak, htjela da pokažeš sve što znaš. Znači, pjevala si sve moguće žanrove koji ste pratili kroz karijeru. <laughs> Od prilike jeste. To, to mi je isto, to su mi rekli za vatru, jer ja sam napravila jednu pjesmu koja ima ono raspon ne. mislim da pjeva i ovo i da pjevam ladaricu i ladarski glas i da pjevam gore za još onu koju oktavu a tako sam isto i je napravila kad onaj a otpjevam još ga dignem za oktavu i svi gledaju očeš ti to moći naravno da mogu nemam problema u sekundi promijeniš jel, registar i ovaj. Pa to je tačno da sam možda baš htjela da, da, da svašta nešto pokažem, jer sam znala da mi je to zadnje, kraj. Jer neću više. Isto sam napravila pjesmu na četiri jezika. To nisi vidio. Eto, vidiš. I nešto sam propustio. Propustio, znači ja sam napravila, ali jako lijepo, jednu pjesmu koja se zove Trag ljubavi. To, e, to je možda jedna tako pop balada. Jako hmm. lijepa pjesma, možeš poslije da vidiš. I onda sam ja odlučila, pošto je ona tako lijepa ta melodija bila, da je otpjevam na talijanskom, na nizozemskom, odnosno holandskom i na engleskom. I to je stvarno prelijepo preljepo ispalo i na tim jezicima jer sve, sve su mi iste baze, ano. jel? Samo sam imala back vokala, jel ano. i ja, mislim smo pjevali na tim, na tim jezicima. Talijanski jako interesantan i dosta je ovdje bilo uspjeha sa talijanskim imam. A n, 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 najviše honorara za autorsku pjesmu dobijam, okay. to je Morska pjena gdje sam ja u kupačem kostimu. <laughs> Nećemo sad da to analizirati ne, ne, a pjesma je za to je to je nije, nije, je lijepa je obzira že je to to mi je to je to je to, je isto jako dosta je to je to, autorskim honorarima to mm -hmm. kad dobijem to su te dvije pjesme koje se najviše vrte mm -hmm. čuo sam ja da je namjeravaš objaviti i knjigu to mm -hmm o svom životu i karijeri i da će tu biti svega i svačega i hoće li tu biti nešto što ovde nismo pomenuli? Pa ako bi ra, ra, mislim, ja sam knjige dosta napisala, ali u nekim fragmentima, jel? E, onda stvarno bi tu bilo puno toga što, što još što nismo mi pomenuli, jer ni, ne može se sve u, u razgovoru. Knjiga je drugo. Knj, knj, knjiga, kad, kad se čita, onda se tu nešto više ima da se i objasni, ne znam, kaže. A ovako je razgovor ipak, mislim, u razgovoru se toga nešto i zaboravi. Ali mi smo u ovom razgovoru da li dovoljno toga, da zainteresuje sve kada se pojavi ta knjiga da kažu pa daj da vidim šta još ima jer je ovaj razgovor bio vrlo otvoren, hvala Dobro. ti na tome i hvala ti što si bila moja gošća. E, hvala tebi Amir, hvala mnogo.